Dobro jutro, odnosno dobar dan. Pozdravljam sve koji su se odazvali, a broj je ovako reprezentativan, količina ljudi koja u ovoj vječnici je reprezentativna. Hvala svima koji ste se odazvali našem pozivu. Naravno, ono što želim sebi i ovom skupu je da radimo dobro. Dakle, neću poimence nikoga pozdravljati, osim naše dekanice koja je izdvojila svoje vrijeme da nam se obrati sa nekoliko riječi. Pa te molim jasno da kažeš to što da mi hoćeš reći. Dobro, ja ću se isto ustati kao što se profesor Streha ustao. Dobar dan svima, drage kolegice, dragi kolege, dragi gosti. Meni je zadovoljstvo da vas danas mogu ovdje pozdraviti. I ja želim ovim povodom zahvaliti Odsjeku za povijest koji se angažirao i ja mislim da se angažirao na korist, to nije na njihovu korist ili korist filozofskog, to je zapravo na korist obrazovanja u ovoj zemlji. I ja mislim da je ovakav jedan skup koji će dati svoje prijedloge koje su povjesničari već i osmislili, može samo pomoći svima da imamo bolju budućnost, iako se povjesničari bave prošlosti, ovo će biti prilika za bolju budućnost obrazovanja i bolju budućnost naše djece ili neke buduće djece. Nadam se da ćemo puno toga čuti, da ćete nam sve pojasniti i da ćemo lijepo i uspješno. Hvala Krasna. Sad opet malo ja. Ovih dana često su mi postavljali pitanje zapravo zašto uopće naše očitovanje, zašto taj dokument kojega ste većina vas je dobila to mailom, dakle zašto Odsjek za povijest radi ovo što radi. Moj odgovor je imao zapravo dva dijela. Jedan je, prvi dio je sljedeće. Odsjek za povijest postoji od 1874. godine, dakle od 1874. godine on obrazuje nastavnike, profesore i nastavnike povijesti u Hrvatskoj. Bilo bi da kako ovoga, možemo čak reći neprirodno, da institucija koja to čini i danas, da pače interes za nastavnički smjer studija povijesti je u kontinuiranom porastu, se ne uključi u javnu raspravu. I zato je Odsjek donio jednoglasnu odluku da u relativno kratko vrijeme formira radnu skupinu koja će izraditi jedan dokument na kojega smo zapravo, kad je on ugledao svjetlo dana, svi bili jako ponosni, ili većina nas, jer se radi zapravo o jednoj minucioznoj analizi visoke razine i evo ja volim reći, ko da su autori inspirirani bili preporukom Račkom, velikom utemeljitelju moderne hrvatske historiografije, da zapravo historičar mora postupati anatomičkim nožem. Analiza koju ste vidjeli je doista slijedila taj princip Račkoga. Naravno, ima i drugi razlog ovoga zašto se Odsjek upustio, a taj proizlazi iz sadržaja samoga kurikula. Naime, prijedlog kurikula nastave povijesti, to smo konstatirali, ne uzima u obzir teorijska, metodološka i konceptualna polazišta suvremene historiografije. Tu postoji ozbiljna raskorak. Postoje brojne terminološke nejasnoće, kronološke, faktografske pogreške i niz odgojno-obrazovnih ishoda koji su zapravo nerazumljivi i nejasni. A što se tiče poveznica između ciljeva odgojno-obrazovnih ishoda i predloženih tema, tu konstatiramo da koherencije nema. Naravno, ono što je isto tako velika zamjerka je zapravo hipernormiranost zbog koje taj predlog nastave, kurikula nastave povijesti zapravo više izgleda kao prijedlog za 20. ili čak možda u nekim elementima i za 19. stoljeće, ali ne
za 21. stoljeće. Dakle, to su bili naši motivi. Ja se posebno i poimence moram zahvaliti radnoj skupini koja je poduzela stvarno ovoga lavovski napor da taj dokument ugleda svjetlo dana. Dakle, ja neću govoriti sada titule, samo ću nabrojati kolege, odnosno govoriti imena kolega koji su tome sudjelovali. To je prije svega kolegica Inga Vilogorac-Brčić, profesor Budak, Neven Budak, Zrinka Blažević, Damir Agičić, Brani Grijanković, Goran Butinec i kolegica Dea Marić koja je ovdje nema. Svima njima i još jednom velika hvala, jer su stvarno po našem mišljenju i po mišljenju mnogih, evo jučer smo imali sjednicu vijeća, vijeće ima oko 90 ljudi, sjedili smo u ovoj dvorani, kad sam izlazio van, tapšali su me, rekli su napravili ste pravi stvar, a vidim i kolege sa odsjeka za psihologiju, arheologiju i tako dalje, dakle, eto, imamo lijepi odjel. Eto, s tim ja zapravo završavam ovaj svoj uvodni dio, još samo da kažem na koji način smo naumili raditi. Svaki od izlagača, panelista, će imati na raspolaganju, odnosno ima na raspolaganju 5 minuta. Nastojat ćemo biti što kraći da ostaje što više vremena za raspravu. Prednost smo dali onom čemu prednost daje i prvi prijedlog kurikuluma, a to su nastavnici, odnosno profesori. Tu je s nama profesorica Valerija Turk-Presečki, profesorica povijesti u Međimursko-Bilogorskoj županiji, radi na tri škole, mentor je u eksperimentalnom programu Škola za život i ono što zapravo obilježavanje za rad je istraživački pristup u nastavi povijesti, na tome ona insistira. Nakon nje govorit će njezina kolegica, inače moram reći da je ona članica stručne skupine za izradu kurikula od 2015. Ta činjenica vrijedi i za profesoricu Martinu Glučinu, koja će nam se obratiti odmah nakon profesorice Presečki. Pa ja molim profesoricu Presečki da odvori zapravo ovaj naš okrupni stol. Poštovane kolegice i kolege, ja se zahvaljujem profesoru Strehi, ali odsjeku za povijest, na prilici da govorim na ovom okruglom stolu i iz perspektive nastavnika koji 19 godina radi kao nastavnik povijesti u srednjoj školi. Kao što je profesor Streka rekao, dakle, sudjelujem u radu stručne radne skupine od 2015. godine, dakle, na svih dosadašnjih 11 inačica povijesti koje su ugledale svjetlo dana do danas. Član sam i sadašnje radne skupine koja je trebala doraditi kurikulum povijesti, ali ovom prilikom želim reći da od 6 članova ja sam na taj kurikulum povijesti dala izdvojeno mišljenje. Izdvojeno mišljenje proslijeđeno je ekspertnoj radnoj skupini 4. veljače, otprilike na 20 stranica, no ono do danas nije objavljeno i nije poznato javnosti. Svoj osvrt napravit ću iz pozicije, dakle, nastavnika povijesti, ali prije svega nastavnika koji vjeruje da je istraživački pristup u povijesti, odnosno u nastavi povijesti, moguć i zašto bi to nastavu povijesti moglo učiniti svrsishodnijom, te na koji način bi se to trebalo reflektirati i na kurikulum povijesti, nadamo se uskoro u zadnjoj verziji. Dakle, povijest kao znanost i kao nastavni predmet često se doživljavaju zapravo kao dva odvojena kolosijeka. Znanost se percipira kao ona koja se bavi istraživačkom komponentom, dok je nastava nekako tu stavljena po strani. Često se nastava doživljava kao ona koja treba prenijeti rezultate istraživanja historiografije i orijentirati se mahom na faktografska znanja. Na tim temeljima oblikovani su udžbenici povijesti,
No dakako oni bi trebali slijediti planove i programe koji su trenutno na snazi za nastavu povijesti, a to je gimnazijski program iz 1995. godine, te program za osnovnu školu iz 2006. godine, strukovni kurikulum iz 2017. godine. Kako to zapravo izgleda u nastavnoj praksi? Doista se radi o velikoj količini gradiva koja nastavnike primorava da preko gradiva pretrčavaju. Dakle, mi nemamo priliku raditi gradivo dubinski, nemamo priliku, pogotovo ako u razredu postoji 30 učenika, s njima zapravo raditi i promišljati povijest na način kako to čine kolege u većini europskih i svjetskih zemalja. Naši učenici, nažalost, a to pokazuju i recentna istraživanja Instituta za društvena istraživanja iz travnja 2018. doživljavaju nastavu povijesti kao krpu faktografskog znanja, doživljavaju nastavni predmet povijest kao predmet koji im nema nikakvu svrhu za njihov život dalje, kao predmet koji je najteži za učenje i za koji moraju izdvojiti puno, puno više vremena. Mora li to doista biti tako? Naravno da ne. Suvremeni pristupi u nastavi temelje se prije svega na ideji aktivnog učenja. To znači da onaj koji uči izgrađuje razumijevanje vlastitom aktivnošću i u interakciji s drugima, prije svega s nastavnicima i s njegovim vršnjacima. Ključno je u nastavi povijesti da učenici shvate kako je razumijevanje povijesti važnije od samog upamćivanja činjenica. Pristupi koji su povezani s aktivnim učenjem trebaju staviti učenika u središte nastavnog procesa, dok učitelj treba prije svega imati ulogu organizatora i aktivatora učenja, a ne predavača. Staviti na fokus u nastavi povijesti na smisleno i dubinsko učenje koje će njegovati razumijevanje umjesto učenja na pamet i pukog upamćivanja činjenica. Je li to zapravo moguće? Svjedoci smo trenutno dakle, jedne vrlo intenzivne rasprave o ne samo kurikulumu povijesti, nego o tome kakva nastava povijesti treba biti. I često čujemo u javnosti tvrdnju da se pitanje činjeničnog znanja ovakvim aktivnim učenjem relativizira. To naprosto nije tako, mi ne možemo razmišljati, ne možemo kod učenika razvijati kritičko mišljenje i aktivno učenje, jer je činjenično znanje za takvu nastavu neophodan preduvjet, a nastava povijesti prije svega treba se usmjeriti na obradu tih informacija, analizu i donošenje prosudbe. Drugi sporni moment koji se dosta također spominje trenutno u javnosti, o kome se također razgovaralo unutar radne skupine i u tome smo bili podijeljeni, to je pitanje može li se koncept istraživanja provoditi u nastavi povijesti kao i razumijevanje složenih koncepata poput koncepta interpretacija. Je li on u nastavi povijesti moguć ili nije? Valja reći da u gotovo svim europskim kurikulumima već odavno koncept interpretacija i koncept istraživanja postavljen je kao određeni standard. U stranim kurikulumima imamo koncept historical inquiry, imamo interpretacije, perspektive, propitivanje značenja, sučeljavanja, etičkih dimenzija itd. Dakle, sve ono što u sadašnjim nastavnim planovima i programima jednostavno zbog velike količine gradiva nije moguće samodavati. Učenik istraživačkim pristupom u nastavi povijesti nije povjesničar. Dakle, to ne znači da od njega tražimo da on otkriva nešto što je neotkriveno, no postavljanjem istraživačkog pitanja radom na povijesnim izvorima potrebno je da učenik stvara zaključke i da promišlja o povijesti na njemu prikladan način. To se može činiti i mi koji radimo u nastavnoj praksi znamo da je to moguće jer dobro poznajemo kognitivni razvoj djece, njihove kognitivne sposobnosti. To možemo činiti od petog razreda pa čak i od prvog do četvrtog.
Dakle, usvajanje konceptualnog razumijevanja prošlosti na vrlo jednostavnim primjerima, što bi u konačnici razvoju kritičkog mišljenja dovelo do toga da učenici u srednjoškolskom uzrastu mogu propitivati i vrlo složene koncepte poput koncepta interpretacije. Dakle, s njima se može raditi o tome koji je motiv, svrha, cilj i namjer nekog prikaza u prošlosti, koje su upotrebe, ali i zloupotrebe povijesti. Prije ću svoje izlaganje traju i reći ću na koji način se zapravo ovo treba reflektirati u kurikulumu povijesti i zašto je to važno postaviti kao standard. Dakle, da bi imali ovakvu nastavu koja će razvijati kritičko mišljenje, mi moramo prije svega osigurati u dokumentu i kurikulumu manji broj tema, dakle, reducirati teme da se nastavnici ne bi zadržavali na površinskoj obradi gradiva. Moramo osigurati, dakle, vrijeme. Moramo dati učenicima priliku da o povijesti razmišljaju i promišljaju. Prijedlog povijesti koji je sada stavljen na javnu raspravu ističe golemi broj ishoda od 150 do 160 u svim godinama učenja u osnovnoj i srednjoj školi. Sa 28 obaveznih tema i 10 izbori nije moguće na bazi od 70 sati provoditi nastavu kako bi mi zapravo nastavnici željeli i kako naše učenice zaslužuju. Ja se zahvaljujem kolegici na informativnom izlaganju. Ja se molim kolegicu Ručinu da nam se odmah. Također, pozdravljamo sve prisutne, zahvaljamo se na ovoj činjenici i nastavnici koji su radili sve ove verzije kurikuluma koje su bile na prijašnjim javnim savjetovanjima, da se također obrati, ali s aspekta rada u eksperimentalnom programu povijesti u školi za život. Naime, sama činjenica da je CKR, znači cjelovita kurikularna reforma, bila bazirana na tome da rade nastavnici, da oni mijenjaju taj naš sustav. Sa istim takvim tendencijama smo se mi javili i na javni poziv koji je bio upućen za školu za život. Škola za život je jedan veliki projekt koji obuhvaća 74 škole u Republici Hrvatskoj, koji je okupio sve nastavnike, znači iz okolnih i srednjih škola koji su se javili također na javni poziv. Prije svega mi tamo radimo kao mentori u virtualnim učionicama, ali također i radimo određene materijale koji su potrebni za edukaciju nastavnika. Moram naglasiti da je škola za život počela na temelju kurikuluma kojeg smo mi napisali, a do sada zapravo dolazimo do jedne apsurdne situacije da se tijekom školske godine zapravo taj kurikulum mijenja. I to je zapravo jedan veliki problem za sve naše kolege i kolegice koje su započeli edukaciju po jednom kurikulumu, a sada će zapravo morati mijenjati cijeli tijek na drugi način. Zašto je to problem? Problem je zato što su ta dva dokumenta u potpunosti konceptualno različiti. Dokument koji je nastao ranije se temelji na konceptualnom znanju, na razvijanju vještina, a ovaj novi dokument je, znači, temelji se na sadržaju. Htjela bih reći da je u virtualnoj učionici eksperimentalnih škola uključeno oko 100 nastavnika. I da je naša prva želja bila kada smo se upoznavali, znači svi zajedno tamo u virtualnom okruženju, da zapravo pitamo naše kolege i kolegice za mišljenje o predmetu kojeg predaju. Naravno, temel za to nam je bilo upravo ovo istraživanje koje je kolegica Valerija spomenula, gdje učenici 5. i 8. razreda govore zapravo da je povijest zanimljiv predmet, ali zapravo vrlo težak i da najviše vremena troše na učenje povijesti, ali ono što je najveće nekako fokus što nas brine kao nastavnike je to da oni uopće ne vide smisao učenja povijesti, ta znanja koja oni uče o prošlosti ne vide kako bi ih potrebili u životu. A to je ono što je naša skupina htjela zapravo promijeniti.
Mi svi koji radimo u školi sigurno smo čuli na stotine puta pitanja profesore, profesorice, zašto mi moramo učiti nešto što se događalo prije 2000 godina? Kakve to veze ima s nama danas? Upravo je to bit da djeca nauče da ta prošlost ima veze sa onim što je danas. U virtualnim učionicama, dakle, proveli smo jedno malo istraživanje u kojem su naši kolege i kolegice trebali analizirati dakle, ove rezultate koje se zovu obrazovne aspiracije učenika u prijelaznim razdobljima. I ja ću pročitati neke komentare. Dakle, na pitanje što mislite, zašto je povijest problem učenicima, ovo su bili komentari. Velika količina sadržaja, plan i program koji ne dozvoljava duže zadržavanje na zanimljivim temama, premala je zbornost, težište na činjeničnom znanju, obimni udžbenici s previše podataka, memoriranje činjenica bez povezivanja i razvijanja kritičkog mišljenja, pogrešan pristup poučavanju, nedostatak aktualizacije i primjene znanja u stvarnim situacijama, loša vještina čitanja i pisanja. Iza toga, naravno, bilo je pitanje kako vi vidite da bi se povijest kao predmet mogla ophrvati takvim rezultatima i koji su mogući načini i strategije rješavanja ovakvih problema koje mi kao nastavnici imamo i naš predmet. Ovo su sažeti komentari. Znači, svi se slažu da je jako potrebno razvijati aktivno učenje, poticati učenike na razmišljanje i rješavanje problema, razvijati kritičko mišljenje, smanjiti broj činjenica, rasteretiti program od sadržaja, aktualizirati nastavu, raditi više na izvorima i interpretacijama, razvijati kod učenika sposobnost korištenja različitih izvora informacija, prilagoditi nastavu uzrastu učenika, promijeniti pristupe poučavanju, modernizirati nastavu povijest. Dakle, ako mi radimo reformu, sudjelujemo u reformi, onda valjda imamo ipak nešto pitati oni koji tu reformu provode, a to su prije svega kolege u razredu. Ovo su rezultati šta oni misle. Znači, eksperimentalni naši kolege i kolegice. Međutim, kad smo išli po županijskim ključnim vijećima sada, jer pošto je škola za život, ona se provodi 2 godine, ali za iduću godinu se pripremaju nastavnici za frontalnu provedbu. Iste rezultate smo dobivali na nekakvim manjim anketama i svi ističu kao kompetenciju koja je bitna za život i kao kompetenciju koja je bitna za naše učenike, a to je kritičko mišljenje. Međutim, svi mi koji radimo po starim programima znamo, ako ćemo se držati doslovce onoga što tamo piše, to je nemoguće provesti. Dakle, onaj ko želi imati suvremenu nastavu, taj zapravo griješi i piše jedno, a radi drugo. To je ono što smo mi htjeli promijeniti. Dakle, da se na neki način ne krši zakon, nego da ono što stvarno radimo u razredu, to i napišemo da radimo. A ne da se bojimo hoće li doći neko u kontrolu i gledati je li to onako točno po planu i programu kako smo napisali, da tako je i u dnevniku. Ono što je bitno za školu za život je da mi kontinuirano, osim što komuniciramo u virtualnom svijetu, mi odlazimo među naše kolege i kolegice. Imamo različite edukacije u živo, to su savjetnički posjeti ili regionalni skupovi u kojima uglavnom, znači uvijek smo imali radionice na temelju prethodnog kurikuluma. I ono što je zadatak, znači, u školi za život svih nas i mentora, ali i ministarstva, je da se kontinuirano prati kako taj sustav se mijenja. Tako da naši kolege imaju redovite ankete, ne samo od strane ministarstva, nego i od strane, mislim da će biti od NCVA, jel? A u virtualnim učionicama ostavljaju zapravo komentare kako vide te promjene. Pitanja koja su postavljena su: kako vide razvoj kompetencija učenika u rješavanju problema prema novom kurikulumu, koliko je zadovoljstvo učenika, koje su prednosti, a koji nedostaci kurikuluma, koje oblike rada koriste i metoda poučavanja, nastavnih sredstava i njihovi osobni dogovori. Ja mogu biti jako sretna, mislim svi mi koji radimo kao mentori, da većina komentara je jako pozitivna i
većina ljudi vidi veliki pomak u svom radu. Naravno, traže i potporu i neprestane edukacije i komunikaciju s njima. Ali evo, ja bih bila slobodna pa bih vam pročitala samo ovaj, neke. Znači ovako. Da se ispričavam, samo da nađem. Kod novog kurikuluma za mene je najveća prednost tematski pristup koji omogućuje autonomiju nastavnika i fleksibilnost obrade sadržaja i planu izvođenja, ali taj tematski pristup je ujedno i izazov koji bi trebalo pratiti izrada adekvatnih udžbenika. Znači, temelj referma se ljudi koji naravno trebaju raditi na sebi, međutim to trebaju pratiti i ostali subjekti, a to su znači izrada kvalitetnih materijala koji će biti u skladu sa novim tendencijama u nastavi. Ja se zahvaljujem profesorici Ljučini i njezino izlaganje na povjerenje u naše nastavnike, u njihovu kreativnost i u njihovu volju za promjenom, za školom 21. stoljeća u kojoj se i povijest predaje adekvatno potrebama djece 21. stoljeća. Sad bi referirala na onaj program koji je bio odbačen, koji je sad zamijenjen ovom novom. To treba reći za, možda za neke koji nisu razumjeli. Dakle, koji je sad odbačen ovim radom, brzim radom ove grupe. Da, škola za život je krenula po prethodnom kurikulumu, znači prijedloga, a sada očito više ne. Sad ćemo vidjeti što će biti. Slijede nam izlaganje četvoro članova radne skupine. Najprije trebala se obratiti kolegica Inga Bilogorac-Brčić, međutim ona se razboljela pa će njezin kolega sa katedre za staru povijest pročitati njezino izlaganje. Boris Olović, izvolite. Hvala lijepo, pozdrav svima. Dakle, kolegica Inga Bilogorac je zajedno sa ostalim članovima grupe Madrigo radila. Međutim, mi smo to u ove materijale, znači na katedri, katedra tako funkcionira, prošli zajedno, razgovarali, diskutirali i tu je sudjelovala i tekako i profesorica Pruna Kovic-Makvić, ali i ostale kolegice Osterman i Marotić sa naše katedre. Pa dopustite mi da pročitam, ja, znači, Inga je složila jedan tekst, pa ostale stvari možemo kasnije diskutirati o ostalim stvarima. Dakle, analizom ishoda, sadržaja i tema prijedloga predmetnog kurikula povijesti predviđenih u petom razredu osnovne škole i prvom razredu gimnazije, to je stara povijest, pokazalo se da staropovijesne teme ponegdje su tradicionalistički formulirane ili temeljene na zastarjelim konceptima, primjerom teza razvoja u neolitiku koja se već ne koristi i tako već nekih drugih dijelova konceptualizacije prapovijesti. Naime, u zadnjih nekoliko desetljeća se dosta toga promijenilo u istraživanju prapovijesti na našem, ali i susjednim i općenito prapovijesti. Dakle, jako puno koncepata se promijenilo u pametu i što se tiče hrvatskog prostora, neolitika, mezolitika, tako da sad ne duži. Također, koncept etničkih promjena selva naroda i takvih stvari, međutim, kronološke i geografske odrednice nerijetko su neprecizne i pogrešne. Nije se imalo na umu da su rimske provincije postojale na tri kontinenta, u obzir se uzimaju samo evropske i tako, mislim, globalni imperij je to bio. Drugo, ponekad se koristi terminologija koja je zastarjela, predpovijest je jedan od takvih termina. Mi ga ne koristimo u našoj nastavi, zamijenimo ga prapovješću,
također stari vijek, može se mjestimično zadržati radi kratkoće izražavanja, kolokvijalno, u tablicama zbog analogije s tradicionalnim nazivima kasnijih razdoblja, no treba ga izbjeći gdje god se može i pisati stara povijest. Izraz romanizacija, opet to su termini o kojima se također može puno, puno diskutirati, razgovarati, dakle to su procesi, pa sad različita razdoblja, historiografija, ali i danas se drugačije promatra niz tih složenih procesa koje onda objedinjujemo nazivom romanizacija, koji je sretan i nesretan u isti mah. Nakon razvoja postkolonijalnih interpretacija je napuštena, ali kažem, još uvijek ga tu i tamo koristimo. Arheološka iskopavanja, neiskapanja zvuči nebitno, ali itekako je bitno. Također, kolokvijalizmi poput pojava Rimljana treba ili valjalo bi zamijeniti stručnim izrazom rimska ekspanzija. Ni u osnovnoj, ni u srednjoj školi staropovijesni sadržaji ne predviđaju poučavanje na hrvatskoj spomeničkoj baštini. U ishodima se ne opisuje da bi učenik opisivao ili analizirao tu baštinu kao sastavnicu hrvatskog identiteta i pokazatelja svjetskih povijesnih tijekova, odnosno poveznicu s njima. Hrvatski povijesni prostor nešto se više navodi u sadržajima za osnovnu školu, gotovo nimalo u sadržajima za srednju. Nijedna se preporučena tema ne odnosi na staru povijest hrvatskog povijesnog prostora, općenito nema Salone, prijestavnice provincije Dalmacije, nema Dioklecijanove palače, nema mali broj kolega koji su kao klinci trčali po ruševinama Salone, danas su arheolozi priznati ili povjesničari, itekako je bitno da počnu od onog svoga što poznaju i onda da se ide dalje, a Salona je naša, ali globalna, izuzetno važna točka. Sadržaj, ali ne samo, naravno, Salona, nego i drugi naši lokaliteti. Sadržaji su ponegdje nejasno, neprecizno ili netočno oblikovani, te neujednačeni. Njihov broj je veći od propisanog. Neujednačenost sadržaja očituje se u tome što primjerice u petom razredu, domeni politika, nema političkih struktura Mezopotamije i Egipta, niti tematike ranog rimskog carstva, a u filozofskoj, religijskoj, estetskoj nema grčke klasične kulture. U gimnazijama pak, u domeni politika, nema tematike ranog, razvijenog i kasnog carstva. A u filozofsko-religijsko-estetskoj domeni nema umjetnosti starog istoka, židovske religije i kulture, rimske filozofije, umjetnosti i kulture. Sugerirali smo izmjene i ujednačenja sadržaja, ne mijenjajući njihov broj. Na početku filozofsko-religijsko-estetskih domena po dva su sadržaja vezana uz uvod o povjesničarskoj disciplini i nikako ne pripadaju po mišljenju kolegice, ali i nas. Dakle, u materijalima prijedloga s tematikom stare povijesti mogli se naći tradicionalne formulacije tema, zastarjeli koncepti terminologije, nejasno ili netočno oblikovani i neujednačeni sadržaj, te nije predviđeno poučavanje na bogatoj hrvatskoj spomeničkoj baštini. Hvala vam. Hvala Borisu, zdravi na mini, recimo da želim da što prije zdravi. A sad želim se obratiti Zrinka Blažić. Hvala lijepa. Dakle, kao jedna od članica radne skupine Odsjeka za povijest, koja je u proteklih tjedan dana napravila analizu posljednje inačice kurikulima, moram naglasiti da je polazišna premisa kolega koji su radili na tome, dakle, bila to da bi nastava povijesti morala biti utemeljena na znanstvenim osnovama i to kako historijske, tako i obrazovnih znanosti. Dakle, slijedom te naše načelne premise uočili smo više nedostataka. Dakle, ja ću se sada pone prije osvrnuti na one koji se tiču, dakle, suvremenih teorijskih, metodoloških i konceptualnih propozicija historijske znanosti koje nisu uvaženi i s druge pak strane na konkretne sadržaje i ishode koji se tiču epohe ranoga novoga vijeka koju predajem na Odsjeku za povijest. Temeljni problem koji je uvelike oblikovao strukturu ovoga dokumenta,
a s kojime se suvremeni povjesničari nikako ne mogu složiti, jest neprepoznavanje epistemološke razlike između prošle povijesne stvarnosti, odnosno kako mi to stručno nazivamo povijesnih činjenica, i njezine interpretacije i prikaza, što se u teoriji historije naziva historiografskom činjenicom. To je posljedovalo korištenje jednog prilično nepreciznog, netočnog, ali moram reći i opasnoga koncepta, a to je povijesna priča. Riječ je naravno o nepreciznom i netočnom prijevodu engleskoga termina historical narration, dakle povijesne pripovijesti, koja, a to je suglasje svih suvremenih teoretičara povijesti, pretpostavlja vrstu jezičnog prikaza prošle stvarnosti koja dakako implicira znanstveno objašnjenje, ali i retoričke postavke i ideološke postavke, što dakle podrazumijeva da povijesna priča, ukoliko se koristi kao termin u kurikulu, implicitno može na neki način otvoriti vrata ka ideologizaciji nastave povijesti. Nadalje, u kurikulumu je čitavo vrijeme prisutna implicitna pretpostavka o linearnosti povijesnog vremena i teleologičnosti ljudske povijesti, što je dakako u suvremenim historijskim istraživanjima danas napušteno, jer naravno suvremeni historičari uzimaju u obzir i fenomene više struke uzročnosti, kontingencije itd., a kada je riječ o interpretaciji, onda je svakako temeljna norma kritičko sučeljavanje i pluralnost interpretativnih perspektiva, što u prijedlogu kurikuluma također nedostaje. Osim toga, kada je o sadržajnim aspektima kurikuluma riječ, dominira kronološki problemskim pristupom događajna politička povijest na uštrb društvene, kulturne, rodne povijesti, svakodnevnice itd. Na koncu, kao što je rečeno, prijedlog kurikula ima izrazitno normativan i preskriptivan karakter i dakako, kao što je i kolega rekao, sadrži brojne terminološke nejasnoće, kronološke, faktografske pogreške i dakle netočne i nepotpune ishode. Kada je riječ o rano novovjekovnoj povijesti, ona je općenito govoreći u premaloj mjeri zastupljena u odnosu na srednjevjekovnu povijest. Vjerojatno se radi o nedostatnim znanjima osoba koji su pisali kurikulum, što je dakle uočio i kolega Butak kao medijevist. Naime, bez obzira na važnost srednjevjekovnog segmenta i hrvatske i svjetske povijesti, u kurikulumu rani novi vijek kao tranzicijsko razdoblje, dakle kao razdoblje prijelaza iz predmodernog u moderno, je vrlo važno adekvatno obraditi kako bi se dakle učenike upozorilo da se upravo u razdoblju od 16. do 18. stoljeća formiraju strukture modernosti kako danas poznajemo, dakle od razvoja teritorijalnih država, tržišne ekonomije, stvaraju se pretpostavke za razvoj modernog građanskog društva na temelju koncepata ljudskih prava i sloboda. Riječ je dakako i o procesima globalnog povezivanja svijeta itd. Na koncu, ono što je karakteristično za sadržaje vezane uz rano novovjekovnu povijest, opaža se izostanak povijesne kontekstualizacije. To je izuzetno važno kada je riječ o nacionalnoj povijesti. Naime, nacionalna povijest je integralni dio regionalne povijesti, dakle riječ je o tome da su hrvatske zemlje u ranom novom vijeku bile zapravo periferije triju imperijalnih sustava, Habsburške monarhije, Osmanskog carstva i Mletačke republike i na koncu globalne.
Na koncu treba upozoriti i na neke faktografske netočnosti. Najpoznatija od njih je ona koja je već neko vrijeme prisutna u medijima, a to je opisivanje renesanse kao srednjevjekovnog umjetničkog stila. Međutim, ono što je problematično jest korištenje danas napuštenih i zastarjelih koncepata u oblikovanju ishoda i sadržaja iz ranovjekovnog povijesti, kao što je primjerice bečki centralizam, osmanska ugraza, ne moram vam ni reći da je taj termin u historiografiji napušten upravo zbog političke nekorektnosti i na koncu nepoznavanja nekih osnovnih koncepata koji se koriste u rano novovjekovnoj historiografiji poput apsolutizma i konstitucionalizma. I na koncu htjela bih reći da je vrlo važno naglasiti da naš cilj, dakle cilj radne skupine, nije bila neka a priorna ili ideološki motivirana diskvalifikacija posljednje inačice kurikuluma, već stvaranje pretpostavki za stručan i znanstveno temeljni dijalog u kurikulumu koji će počivati na dostignućima suvremene historijske znanosti i metodike nastave povijesti i dakako kontinuirano uključivanje rezultata suvremenih historiografskih istraživanja u nastavnu praksu. Na koncu, mislimo da je to jedina i temeljna pretpostavka za razvijanje povijesnoga, problemskoga i kritičkog mišljenja u svrhu stvaranja onoga što se u epistemologiji društvenih humanističkih znanosti danas naziva orijentacijsko znanje, i to ne samo učenika, nego svih sudionika nastavnog procesa, koje je dakako funkcionalno iz perspektive potreba suvremenog svijeta života. Hvala lijepo. Hvala, Dinki. A sad će nam se obratiti Damir Agičić. Ja bih trebao govoriti o sedmom razredu i govorit ću nešto o tome kratko, ali reći ću nešto drugo. Dakle, ovo što sam napravio za sedmi razred, odnosno treći razred gimnazije, je dostupno na e-savjetovanjima i svi mogu vidjeti. Jedna od glavnih primjedbi prvoj skupini pežurativno Budak Koren u odnosu na program druge skupine, kako je kolega Budak sinoć predložio, pežurativno Marinović Zadro, jest da nema dovoljno nacionalne povijesti. Prostim prebrojavanjem sadržaja i tema vidi se da u sedmom razredu, ovako pročitat ću vam, sadržaj, odnosno teme iz nacionalne, evropske i svjetske povijesti proučavaju se kronološkim redom. U svakom razredu predviđeno je 28 obaveznih tema iz nacionalne povijesti te razvoja zakonodavstva ljudskih prava i građanskog društva s pripadajućim odgojno-obrazovnim ishodima. Njima se pridružuju preporučene izborne teme iz evropske i svjetske povijesti. U sedmom razredu 28 tema, 12 iz Hrvatske, ostalih 16 iz Evropske, odnosno jedna iz Američke. Treći razred gimnazije, 27 tema, 9 iz Hrvatske, a ostalih 18 tema iz Evropske i svjetske povijesti. Dakle, to je onaj argument koji se potezao, koji je zapravo ovdje evidentno da i ova skupina je dala manji broj, znatno manji broj tema hrvatske povijesti. Ja sam htio nešto kazati o dva pitanja i dati dva odgovora. Povijest učiteljica života nije. Barem nije za neke, barem nije za članove druge radne skupine. Jer da jest, nisu trebali ići dalje. Kako su se povjesničari odnosili prema pitanjima nastave povijesti u, recimo, tamo 50. ili 70. godinama kada je nastava povijesti dolazila u krizu. Bilo je dovoljno da odu i uzmu časopis nastava, povijest u nastavi, ili neke druge stvari i da vide da je barem od početka 2000-ih u Hrvatskoj rađeno nešto na nastavi povijesti. Ja ću vam sad pročitati nekoliko rečenica iz svoga izvještaja sa savjetovanja što ga je 2003. u proljeće organiziralo Ministarstvo prosvjete i obrazovanja, kad se zove prosvjete i športa, mislim, i Vijeće Europe. Ovako, u programu je evidentna pretrpanost gradivom, a razvoj učeničkih vještina u potpunosti je zanemaren. Sve to sugerira da je glavna svrha nastave povijesti u Hrvatskoj još uvijek memoriranje velike količine podataka što stvara privid širine znanja.
Ipak, u stvarnosti je to prilično neučinkovito, jer zbog nedostatka vještina takvo znanje nema nikakvu praktičnu svrhu, a učenici naučene podatke brzo zaboravljaju. Preopširni nastavni planovi i programi, dugogodišnje zanemarivanje metodike nastave povijesti i stručnog usavršavanja nastavnika doveli su do krize u nastavi povijesti i učinili je jednim od težih i neomiljenih predmeta u našim školama. Ima i dalje. Konkretno, predložio je da se novi kurikulum povijesti organizira tematski, a ne kronološki, te da ne bude previše preskriptivan. Nek se sjeti tko je to predložio. I on je, kao i ostali uvodničari iz Hrvatske, napomenuo da je postojeći nastavni plan i program loš, te da ga valja čim prije promijeniti. Ponudio je niz prijedloga u svrhu poboljšanja stanja. 10 ih je bilo. Da se uvede metodičko obrazovanje sveučilišnih nastavnika napose mlađih. Da se dostojna pozornost posveti kadrovskom jačanju i razvoju metodike nastave povijesti na fakultetima. Ne čini se to. Da se povede računa o organiziranju kvalitetnog nastavničkog studija u povijesti u skladu s harmonizacijom visokog školstva u Europi. Da se provodi permanentno stručno usavršavanje nastavnika u školama, kao i da se uvede neka vrsta licence za nastavnike itd. Da se poboljšaju fondovi školskih knjižnica i kompjuteriziraju barem nastavnički kabineti. Da se osnaži novo osnovana udruga nastavnika povijesti i proširi pretplata na časopisu metodice nastave povijesti, kao i ostale historiografske časopise. Časopis povijest u nastavi je praktički umro. U zadnjih nekoliko godina se pojavljuje jedan broj na nekih 64 kartice, što su vam 4 tiskarska arka. Da se priđe izradi novog nastavnog plana i programa, te novih udžbenika. Da se poveća broj savjetnika za nastavu povijesti, to je službenika ministarstva, ali ja ne bih bio siguran ako bi se ovakva kadrovska politika vodila da bi to trebalo činiti. Nek se sjeti tko je tih 10 prijedloga dao. I još jedna stvar, zaključeno je također da znatno veću pozornost u budućem kurikulumu treba postaviti na poučavanje o povijesti 20. stoljeća, koje je neobično važno s obzirom na današnji svijet. Novi kurikulum treba biti fleksibilan i morao bi odgovarati potrebama pojedinih regija, dobnoj strukturi učenika, a valjalo bi uzeti u obzir i interese samih učenika. Metodološka obrada povijesnih sadržaja koji su zbog političkih razloga do sada bili isključeni iz nastave povijesti, to se radilo o poučavanju najnovije povijesti u Podunavlju, morala bi biti pažljivo osmišljena kako tumačenje osjetljivih pitanja ne bi nanijelo više štete nego koristi, a boji se da nanosi i dalje više štete nego koristi takav način pristupa povijesti suvremenoj u nekim dijelovima Hrvatske. To je jedna stvar. To je bilo 2003. 2004. je bio seminar o poučavanju holokausta i zločina protiv čovječnosti. Kad je taj dan prvi puta u Hrvatsku uveden, ministar Primorac je bio prisutan i bila je medijska pozornost tim skupovima nekako posvećena. Na ovom prvom skupu je bio ministar Struga, bio pomoćnik zamjenik ministra Vavra i bili su predstavnici Vijeća Europe. Onda se krenulo u HNOS, Hrvatski nacionalni obrazovni standard. Bio sam tamo član s kolegicom Snježanom Koren i Tvrtkom Jakovinom, profesor akademik Tomislav Raukar je to vodio, bilo je još nekolicina nastavnika članova, mi smo bili imenovani. Znači, to je, sinoć smo mogli čuti tko je gledao Otvoreno, kolega Ančić se zalaže da ministarstvo imenuje. Nas je ministar Primorac imenovao u to tijelo i mi smo proveli sate i sate i dobivali smo honorar, jesmo. Tad smo dobivali honorar. Ne sjećam se koliki je bio, nije bio neki znatan, ali neki honorar jesmo dobivali za taj svoj rad. Sinoć je isto bilo postavljeno pitanje u Otvorenom o interesima ovakvim ili onakvima pojedinaca koji su uključili. Mi smo, bez obzira na taj simboličan honorar, zdušno prionuli tome i ideja je bila, i profesor Stančić, akademik Stančić je isto bio u tome, i ona se podržala. Ja sam bio na tragu ovoga što smo bili 2 godine ranije ustanovili, kazao ajmo onda idemo probati u što je moguće veći stupanj, dakle da ne bude strogo preskriptivno, jer prije su bile 41-2 lekcije koje su bile opisane ono po podpoglavljima. Tako neki sada otprilike možda isto žele. Uspjeli smo u tome da smo dobili 10 tema. I po tih 10 tema u svakom razredu osnovne škole su rađeni novi udžbenici. Neki su imali 35, neki 38, kako koji, sad se ne sjećam na pamet, nastavnih jedinica, nešto manje nego što je bilo prije. I nastava povijesti se mogla u tom času poboljšati utoliko što je bilo ostavljeno i vremena za neke izborne teme i ipak se ta preskriptivnost smanjila.
prva pežurativno Buda Koren, kako hoćete, skupina je otišla još tri koraka dalje da ta preskriptivnost ne bude uopće nametana. Bile su neke određene teme i bila je ideja, koliko ja znam, da se udžbenici, priručnici stvaraju u okviru toga i ja sam siguran da ništa iz hrvatske povijesti ne bi bilo zanemareno, jer da bi se tu našlo itekako i financijskih interesa izdavača da naprave priručnike, udžbenike koji bi se onda nastavnicima nudili, a nastavnici bi i sami mogli i tako dalje. I to vidjeli smo, eto, druga skupina smatra da ne treba, ne vodi računa o tome što se radilo, o tome što se govorilo o nastavi povijesti, u kom pravcu se pokušavala do sada mijenjati, o čemu svjedoče i ovi neki elementi koje sam spomenuo. I sad imamo to što imamo, nešto što je nesuvislo i što, ja se bojim, nije popravljivo. I sad, moje drugo pitanje. Treba li povijest prepustiti povijesničarima? Ne treba. Barem ne samo njima. A pobogu, što bi bilo kad bi se financije prepustile samo ekonomistima? Pa valjda postoji i odgovornost politike i političara, političkih stranaka i nečega što je politika povijesti. I što oni trebaju, i o tome isto postoje na hrvatskom jeziku, prevedene knjige, tekstovi, i mogu se uzeti u ruke i nešto se o tome može pročitati. Dakle, ova procedura je bila takva da je politika raspisala javni poziv. Da su se javili svi koji su htjeli. I da je politika odabrala one koji će u tome sudjelovati. I to je način, mislim, puno korektniji i bolji da se na taj način radi, da se ljudima omogući da se jave, a da onda politika, ministarstvo, već tko, ERS ili tko, imenuje tijela. I naravno, ne samo povjesničarima, nego i cijeloj zainteresiranoj javnosti. E-savjetovanje je otvoreno, na njeg se javljaju uglavnom povjesničari, nastavnici povijesti, ali nije isključeno da se na to mogu javiti i roditelji. Da i oni možda nešto žele reći kako vide i što bi htjeli da njihova djeca iz nastave povijesti ponesu. Naravno, tu smo u krizi. Ako politika mijenja temeljne stavove o politici povijesti, o tome kako se mijenjaju političke stranke, vlade ili nešto na vlasti. Neke generalne stvari pretpostavljam da postoje, ali neko usmjeravanje i utjecaj na to i onda na kraju krajeva da se vidi i na izborima oko toga, ako se nude javne financijske politike, ne znam, obrazovne politike, zdravstvene politike, može se ponuditi i neka politika povijesti gdje će se onda birači opredjeljivati za ovu ili onu stranku. Odo me piše moja supruga koja se ispričala, nije mogla doći ovdje, u uvodu knjige Zla prošlost, gdje postavlja pitanje i o odgovornosti povjesničara, pasivnosti povjesničara oko neke stvari koje se tiču njih i njihove struke, prisutnosti u javnosti i može se dakle i o tome razgovarati. Evo, to je bio moj kratak prilog u kojem pravcu bi volio da se usmjeri diskusija. Dakle, nije da krećemo iz početka, imamo neke rezultate, a mi se sada, ako bi se ovakav preskriptivan program, kurikul, kako ga hoćemo nazvati, prihvatio, vratili unatrag, gotovo pa u razdoblje s početka 90-ih. Da li to želimo? Da li u 21. stoljeću želimo 19. stoljećno školstvo, kako je kolega Streha opisao 2003. u svome uvodnom referatu. Hvala. Dalje, Damiru, dotaknuo je neke važne teme, posebno odnos, grešni odnos, ali trajni odnos politike i povijesti, koji ne postoji samo kod nas, nego prisutan je svuda u svijetu.
I nažalost ta ljubav pod navodnicima politike povremena prema historiji je bojim se nešto što nam ostaje i s čim se moramo nositi kao profesionalci. Hvala Damiru i sad bi molio kolegu. Na jednom opskom zamoristu kao znanstvenik bez navodnika i povjesničar pod navodnicima. Pa ću iskoristiti priliku i prvo govoriti kao znanstvenik bez navodnika. I problem nije samo u povijesti, niti u modernoj povijesti kojom se ja, odnosno suvremenoj povijesti kojom se ja profesionalno bavim. Problem je u svim kurikularnim materijalima, pa čak i pogotovo u onima koji su već prošli javnu raspravu, koji su objavljeni u Narodnim novinama i koji su stupili na snagu. U izvornim dokumentima koji su pripremani još tamo 2016. 2017. godine, pa i dobrim dijelom 2018. bili u opticaju, ishodi se vrednuju razinom usvojenosti od zadovoljavajući, znači što korespondira sa ocjenom dovoljan, preko dobar, vrlo dobar, pa sve do izvrsno. Znači pokrivene su sve prolazne ocjene. Ne samo u povijesti, u onom izvornom prijedlogu kurikula, nego isto tako i za sve druge predmete. U toku 2018. to je jednom birokratskom odlukom bez ikakve kontrole javnosti uklonjeno. I sada su ne u povijesti, nego u svim dokumentima o kurikulumu prisutni samo ishodi vrednovani razinom usvojenosti dobar, znači trojkom. To vam u praksi znači, uzet ću primjer iz četvrtog razreda gimnazije, iz filozofsko-revidijsko-etičkog područja, gdje je ishod glasi učenik analizira kreativno ljudsko djelovanje i stvaralaštvo, a ishod na razini usvojenosti dobar, znači ono što iz toga učenici moraju znati ili posjedovati vještinu da bi ocijenjeni bili ocjenom dobar je, učenik prosuđuje ulogu totalitarnih sustava, fašizam, nacizam i komunizam, kao i zločine protiv čovječnosti, holokaust, genocid i etničko čišćenje. Znači, od kreativnog ljudskog djelovanja i stvaralaštva za ocjenu dobar spominje se samo ovo. Što je sa ostalim oblicima kreativnog ljudskog djelovanja i stvaralaštva? Ako uopće možemo ovo navedeno nazvati kreativnim ljudskim djelovanjem i stvaralaštva. Što moraju učenici znati za ocjenu dovoljan, a što za ocjenu izvrsno? I to nismo primijetili samo mi, koji još imamo možda šansu nešto izmijeniti jer ta javna rasprava za povijest i za tjelesni odgoj još traje. To su primijetili mnogi drugi kolege, od učitelja, nastavnika u osnovnim srednjim školama do kolega iz struke, znači iz Agencije za odgoj i obrazovanje i sa drugih fakulteta. Imam nekoliko citata i to iz raznih predmeta od biologije, kemije, fizike, matematike. Vidi se da su kolege iz STEM područja to jako, jako dobro uočila. Isto tako i iz jezika, jer oni, ti kolege rade po jednoj standardiziranoj šemi koja zapravo nema velikih nepoznanica bez obzira na jezik u kojem se radi. Znači, u raspravi o hrvatskom jeziku jedna je profesorica iz osnovne škola navela: nije jasno zašto su autori najnoviji inače se razradili samo ishode na razini dobar, a učiteljima ostavili da sami zaključuju što učenici trebaju savladati na ostalim razinama. I sad ovo što je praksa, ono što se njih direktno tiče u školama. U edukacijama koje smo do sada slušali, a to piše kolegica 15. prosinca prošle godine, autori kurikuluma na spomenuta pitanja ne daju egzaktne odgovore, već naglašavaju autonomiju učitelja i njegovu vještinu da iz tako nedorečenog i nejasnog dokumenta sam zaključuje planira. A u praksi, svi to dobro znamo, najviše će biti problema oko toga tko je zavrijedio prolaznu ocjenu dovoljan, a tko ocjenu izvrsno. I sad se pitam, kome je u interesu da za sve te dokumente koji i nisu bili sporni u nekom sadržajnom smislu kao povijest, kome je u interesu da ukloni sve te razine i da ostavi ovu jednu? U tim prijedlozima kurikuluma i onima što su već objavljeni u Narodnim novinama prošlog mjeseca, redovito se autori ograđuju konstatacijom da će sve to biti razrađeno u metodičkom priručniku. E sad, metodički priručnik niti je poznat javnosti, niti u prijedlogu, niti u nekoj finalnoj verziji, niti znamo koga sastavlja, niti možemo na bilo koji način utjecati na krajnji ishod. I sada, u situaciji kad su svima usta puna suverenosti, suverenizma, ja pitam, nije li sad pravo vrijeme da pokažemo na djelu već taj mali, napravimo taj mali korak i vratimo narodu ili javnosti tu suverenost u odlučivanju,
da oduzmemo birokratima koji možda imaju i nečasne namjere u toj svojoj aktivnosti mogućnost da na taj način obilježe ne samo nastavnike, ne samo profesore, nego pogotovo djecu koja će po tim pravilima morati proći kroz svoje škole. Sad ću nastaviti kao povjesničar, opet bez navodnika, o ovim temama koje se direktno tiču 8. razreda osnovnih škola i 4. razreda gimnazija, odnosno tu treba imati na umu da za razliku od ranijih razreda srednjih škola postoji razdioba. Znači, učenici koji se školuju po programu općih gimnazija imaju nešto veći fond sati, 3 tjedno, a ne samo 2, pa onda i program za njih mora biti nešto obuhvatniji. Bilo je puno riječi o onih 28 tema i uz to još 10 izbornih tema, međutim, kada pogledate predložene materijale, ne samo u 8. razredu osnovne škole i u 4. srednjem, odnosno gimnazije, to nije poštovano. U 8. razredu osnovne škole imamo 27 obveznih tema. Od toga 18 nacionalne povijesti i 8 posvećenih raspadu SFRJ-u Domovinskom ratu. Pri tome ovih 18 uključuje i holokaust, iako ne piše, ne specificira se da se tu misli i na holokaust na prostoru Hrvatske, odnosno NDH. U 4. razredima gimnazije učenici ovih jezičnih gimnazija, klasičnih, prirodoslovno matematičkih koji uče 70 sati godišnje, ima 31 temu, a ne 28. To ne uključuje onih 10 izbornih. Od toga 21 iz nacionalne povijesti, a 7 posvećenih zbivanjima 90. Domovinskom ratu, dok u općim gimnazijama u 96 sati imaju 41 temu, od toga 25 iz nacionalne povijesti, a 8 posvećenih ratovima 90. Domovinskom ratu. Sad, tu je jedan problem. Kako je došlo do tog raskoraka? Ako u 26 sati više u općim gimnazijama samo jedna tema više je posvećena Domovinskom ratu. Očito iz toga možemo zaključiti da je ili program, odnosno sadržaj propisani o 90. i Domovinskom ratu za učenike gimnazija jezičnih, klasičnih i prirodoslovno matematičkih je preopširan, ili pak u drugom slučaju je premalo opširano za ove učenike općih gimnazija. A da ne govorimo o konkretnim problemima u samim navedenim ishodima, na primjer, u svih tih 7 ili 8 tema uopće se ne spominje i ne bi trebalo obrađivati po tom prijedlogu ulogu JNA u tim zbivanjima. Sad, nažalost, ima nas dosta koji se još sjećamo tih zbivanja, pa vas pitam, možemo li objasniti učenicima priču o tome što se zbivalo u Domovinskom ratu i u Hrvatskoj 90-ih, a da uopće ne spomenemo ni jednom ulogu Jugoslavenske narodne armije. Sličnih problema ima i u drugim ishodima, neću puno se na tome zadržavati, ali je dosta porazno da recimo u nastavnim jedinicama i u sadržajima posvećenim znanosti i tehnologiji učenici bi trebali učiti zapravo samo o tehnologiji. Uopće, gotovo da nema znanosti, a znanost se prikazuje kao nekakva magična djelatnost, govori se o Tesli kao nekakvom izvanvremenskom čovjeku i uopće se učenicima ne pokušava usaditi duh ili svijest o tome da je Tesla zapravo gradio na dostignućima svojih prethodnika, kao što i mi ili neki među nama danas nastavljaju raditi na njegovim dostignućima. Uopće se ne spominju neke ključne discipline kao genetika, kao robotika, razvoj umjetne inteligencije. I ja se stvarno pitam kako se može kod jednog gimnazijalca razviti ljubav prema toj disciplini ili tim disciplinama na temelju ovakvog programa. A na kraju, da dođem i do ovog što je možda i najviše vas dovelo ovamo, a to su problemi vezani uz nastavu i poučavanje o holokaustu. To mi je, moram priznati, malo žao, jer mislim da ima i u povijesti i u drugim disciplinama mnogo drugih tema koje bi zavrijedile barem istu takvu pozornost. S druge strane, mi smo kao država, kao društvo obvezni poučavati o tome, zato jer smo još od 2005. pristupili u jedan savez za sjećanje na holokaust, po engleskom akronimu se možete informirati IHRA. To je zapravo proces koji je počeo u Švedskoj kada su uočili, kada je tadašnji premijer Persson shvatio krajnje da mladi Šveđani uopće nemaju pojma o tome
što se u toku Drugog svjetskog rata i prije njega događalo u Europi. I tada je pokrenut jedan, kažem, internacionalni savez u kojem su uključene ne samo europske, nego i neke van-europske zemlje, a koje se obvezuju potpisivanjem te Štokholmske deklaracije da će na svim razinama, znači i u školama i u sveučilištima, promicati obrazovanje o Holokaustu. Znači, to je od 2005. naša obveza. Nitko nas na to nije tjerao, mi smo to sami prihvatili. Nažalost, u praksi mi i danas, već godinama, imamo niz generacija koje se školuju po programima u strukovnim školama od 2017. u kojima Holokausta nema. U onom gotovo interregnumu između ministra Barišića i ministrice Divjak u lipnju, srpnju i kolovozu 2017. 18 strukovnih kurikuluma je prihvaćeno i po njima se poučava u školama, a u kojima uopće Holokaust nije spomenut. Znači, zakasnili smo možda s ovom pričom najmanje dvije godine. Ako vas zanimaju detalji, svatko može u Narodnim novinama provjeriti ta tri mjeseca, vidjet ćete niz dokumenata iz kojih je Holokaust jednostavno nestao. Ja ne mogu tvrditi da je riječ o namjeri, može biti riječ o slučajnosti, neznanju, nesposobnosti, ali u ovakvom ozračju u kojem živimo, gdje se izložbe o Ani Frank nasilno uklanjaju iz škola, gdje se nekim sofističkim metodama opravdava reduciranje školske lektire na način da i primjerice dnevnik Ane Frank biva izostavljen, mislim da to ne treba zanimati. Što se tiče tih ishoda o Holokaustu koji su na posljedku spomenuti, problem je na nekoliko razina. Prije svega, postoji problem s terminologijom. Znači, tu se u tim ishodima Holokaust opisuje na načine koji nisu baš adekvatni i nisu u skladu sa nekim modernim konceptima. Recimo, naslov sadržaja jedne teme, ako hoćete tako, je Holokaust, pa onda progoni, iseljavanje, koncentracijski logori. To u praksi znači da nastavnici neće morati spomenuti jednu trećinu žrtava Holokausta. Oni koji su ubijeni u direktnim likvidacijama, pogotovo na istoku Europe. Od Babinog Jara, kraj Kijeva, pa i od Crnog mora, pa skroz do Balkana. Tu je i još jedan problem, jer se Holokaust odmah povezuje i sa zločinima u ratu i poraću. A mislim da je neprihvatljivo da se izostave oni primjeri masovnog nasilja, oni primjeri etničkog čišćenja, zločina protiv čovječnosti ili čak genocida koji su se prije toga dogodili. Govorim tu o stalinskom teroru, o gladomoru u Ukrajini, o, ako hoćete, i genocidu u Armeniji u toku Prvog svjetskog rata. A kad govorimo o Holokaustu, mislim da je ključno i najvažnije za naše društvo danas posebno naglasiti ono što se zbivalo u Hrvatskoj, odnosno u NDH. Znači, u toj državnoj tvorevini koja je na našem prostoru, nažalost, odgovorna za golema stradanja, i to ne samo Židova, nego isto tako i drugih skupina koje su gotovo u potpunosti istrebljene, prije svega Romi, a uz njih također i Srbi zapadno od Drine. Mislim da bi svaki kurikulum morao posebno naglasiti tu činjenicu, da bi se na taj način izbjegla mogućnost da netko na svoj način u nastavi tumači sva ta zbivanja. Završit ću na kraju sa jednom metaforom. Znate, i sami sigurno onu drevnu izreku da se čovjeka koji je gladan može nahraniti, ali mu se može puno bolje pomoći ako ga naučimo loviti ribu. Ja osobno sam sklon i onom ranijem prijedlogu za koji mislim da bi naučio učenike kako loviti ribu, kako bi sami stjecali znanje. Međutim, ako je već odlučeno da učenicima treba dati gotovu ribu, ulovljenu, i da ne moraju sami znati naučiti kako je loviti, onda mislim da se tu moramo potruditi da to bude nekakav ukusni brancin, a ne škarpina koju će samo vrhunski kuhar uspjeti pripremiti i od toga napraviti nekakvu finu. Nisam uopće očekivao da će...
se očekivao da će posljednji naš panelista završiti u gastronomiji, ali svejedno, naravno, hvala ti Gorane. Diskretno, premda nije predviđen kao panelista, se za riječ javio profesor Budak, koji je sudjelovao u izradi ovog dokumenta, našeg dokumenta. Hvala lijepa, dakle nije bilo predviđeno da budem panelista, nisam danas trebao biti u Zagrebu, ali došlo do promjene, pa eto jesam. Vrlo kratko ću samo reći što se tiče srednjeg vijeka. Tu naravno imamo puno manje prigovora, vjerojatno iz razloga što je jedan od članova radne skupine koja je radila ovaj novi prijedlog kurikuluma medijevist, pa je to bio stručan barem za jedno razdoblje u toj skupini. Međutim, i tu ima nekih problematičnih stvari, uočili smo da se spominje pad Hrvatskog kraljevstva u 14. stoljeću, što moram priznati da mi nije jasno o čem se radi. Postoje neke malo sofisticiranije problematične teme kao gospodarska kriza u ranom srednjem vijeku, ali da vam sad ne zamaram tim stvarima. To je nešto što možemo diskutirati među uskim krugom medijevista, stručnjaka za to razdoblje. Ono što bih htio samo napomenuti u vezi srednjeg vijeka, nadovezuje se na ono što su kolege već rekli, i u srednjem vijeku postoji znatno manji broj tema iz nacionalne povijesti od 50%. Dakle, hrvatska povijest je i u srednjem vijeku zastupljena sa negdje otprilike 35-40%. Znači, niti tu nije ostvaren taj cilj i ono što se predbacivalo našoj radnoj skupini da zapostavljamo hrvatsku povijest, da vidimo da se to događa i ovdje. Što se tiče ukupnog kurikuluma, samo bih načelno spomenuo, dakle, čuli ste da u tom kurikulumu, vjerojatno ste i čitali i vidjeli, postoji 5 različitih područja i u svakom razredu su ta pojedina područja zastupljena u drugačijim postocima. Interesantno je da je, recimo, područje religije i filozofije najzastupljenije u 5. razredu, kasnije puno manje, kao što je možda još čudnije, i područje znanosti i tehnologije najzastupljenije u 5. razredu. Dakle, prav povijesti i staje povijesti, za razliku od, recimo, 19. ili 20. No, htio sam zapravo dvije druge stvari reći koje se ne tiču izrade novog kurikuluma, nego diskusije o prijedlogu kurikuluma. Vidjeli smo zapravo već i kad se radilo o diskusiji o onom prijedlogu prethodnog kurikuluma, da postoji veliko nepovjerenje u naše nastavnike koji rade u školama. I zanimljivo je to nepovjerenje iskazano i kada se raspravljalo o pitanju lektire u hrvatskom jeziku, kao što se iskazivalo i onda kad smo mi predložili da nastavnici sami mogu oblikovati teme i birati sadržaje. Moram reći da mi nije jasno otkud dolazi takvo nepovjerenje u nastavnike, a zanimljivo je da ono često dolazi upravo iz krugova koji rade na obrazovanju nastavnika. Dakle, sa fakulteta, nastavničkih fakulteta, koji su dužni kvalitetno obrazovati nastavnike. Znači li to da kolege koji nemaju povjerenja u nastavnike, nemaju povjerenja u svoj vlastiti rad ili se radi o nečemu? Dakle, mislim da smo dužni ovdje iskazati i podršku našim nekadašnjim studentima, a sadašnjim nastavnicima u osnovnim i srednjim školama. Naravno, svi znamo, ima dobrih nastavnika, ima loših nastavnika, ali mislim da loših nastavnika ima malo, a da mi moramo omogućiti svim onim dobrima da mogu raditi još bolje i da iskažu svoje sposobnosti profesionalno na najbolji mogući način. Ono što sam još htio spomenuti, to je način na koji se upućuje kritika onom našem prijedlogu kurikulumu u javnoj raspravi. Dakle, moram priznati da sam zapanjen nizom neistina, poluistina, možemo lijepo sasvim jasno i otvoreno reći, laži i objeda koje možete pročitati u ovim postovima na javnoj raspravi, ali i inače u medijima. Od toga, recimo, da u našem prijedlogu nije navodno uopće bio spomenut holokaust, a da je u gimnazijskom dijelu u osnovnoj školi, a da je u gimnazijskom dijelu to bila izborna tema,
To je potpuna neistina. Čista laž koju je, nažalost, izrekao jedan visoki dužnosnik odgovoran za cijeli ovaj proces donošenja kurikuluma. Nama se spočitava da smo namjerno radili na tome da povijest postane izborni predmet u gimnaziji, kako bi se mogla smanjiti satnica u gimnazijskim programima, čime bi bili ugrožena radna mjesta naših kolega u profesoru. To je suludo. Dakle, mi se uopće nismo bavili satnicom, satnica nije predmet kurikuluma, to se odlučuje na drugim razinama i nije uopće bilo riječi o bilo kakvoj promjeni satnice. Sličnih objeda možete pročitati još prilično, a još bih samo htio napomenuti da je zanimljivo da se ovakva žestoka rasprava razvila oko prijedloga gimnazijskih programa. Kolega Hutinec je spomenuo 18 strukovnih programa povijesti koji su doneseni bez ikakve javne rasprave. 18 strukovnih programa povijesti je doneseno bez ikakve javne rasprave. U tim strukovnim programima se spominje recimo i istraživanje i multiperspektivnost, sve ono što se predbacivalo našem programu, to se sve nalazi u programima koji su sada u školama, u strukovnim školama i koji se tiču puno većeg broja učenika no što je to slučaj sa gimnazijom. To nas dovodi zapravo do toga da moramo konstatirati da je ova čitava diskusija o našem ili ovom sadašnjem prijedlogu zapravo u velikoj mjeri potpuno neprincipijalno. Dakle, nešto se može predbacivati jednom kurikulumu, ali se ne može predbacivati drugom kurikulumu. Jučer sam spomenuo u Otvorenom jedan primjer koji mi je najdraži, ne zato što bi bio jako važan, ali je ilustrativan. Kada smo imali u Hrvatskom institutu za povijest prije 2 godine i nešto raspravu o našem prijedlogu kurikuluma, onda su nas tamo napadali da je naš prijedlog ideologiziran. Kad smo tražili argumente da čujemo po čemu je ideologiziran, onda je kolega Mladen Ančić sa Zadarskog odjela za povijest rekao kao jedan od primjera, Jugoslavija se u našem kurikulumu spominje, ja sam to pamtio 11 puta, on je jučer rekao 19 puta, a Ugarska se spominje samo 4 puta i to je evidentan znak ideologizacije. Onda smo mi odmah rekli, dobro, izbrisat ćemo tih 10 puta spominjanja Jugoslavije, pa ćemo to smanjiti, to smo i napravili. U ovom sadašnjem prijedlogu kurikuluma Jugoslavija se spominje 56 puta, a Ugarska se ne spominje nijedno. I začudo, iz Zadra nije došao nikakav prigovor na to. Isto tako nije došao prigovor na niz drugih stvari. Rekao sam, recimo, to pitanje istraživanja, koje se usput budi rečeno, dakle, koncept istraživanja je izbačen iz ovoga prijedloga kurikuluma, ali istraživanje kao zadaća za učenike se unutra spominje. Kaže se da će učenici postavljati istraživačka pitanja o spornim problemima o kojima se vodi rasprava, da će provesti istraživanje, da će prikazati rezultate svojih istraživanja u različitim oblicima. Ali koncept istraživanja je bio izbačen zato jer su razni znanstvenici, pogotovo oni iz Zadra, ali ne samo oni iz Hrvatskog instituta za povijest, prigovorili da istraživanje nije primjereno učenicima u osnovnim i srednjim školama, da je to nešto što je za znanstvenike, a ne za djecu. Ne razumijevajući uopće što znači istraživanje, što može značiti istraživanje i na kojim sve razinama se istraživanje može provesti, od one najelementarnije razine koja se doista, kao što je to rekla kolegica Presečki, može čak i u nižim razinama osnovne škole provesti. Dakle, bilo bi lijepo kada bi se o ovakvim stvarima vodile ozbiljne rasprave na temelju pravih argumenata i kada bi te rasprave bile doista principijelne, a ne selektivne, da to ne bi ovisilo o tome tko je sastavljao pojedini dokument, nego što u tom dokumentu doista piše. I da pri svemu tome vodimo računa o tome da je glavni naš interes, ili bi morao biti glavni naš interes, interes učenika. I da mi ovo sve radimo radi učenika. Ne radi nacionalne povijesti, ne radi bilo kakve ideologije, ne radi bilo čijih profita udžbeničkih ili da znam čega drugoga, nego to radimo radi učenika.
Ako se nećemo toga držati, onda je naravno cijeli ovaj posao zapravo promašen. Pardon, evo samo da kažem, 2003. u središtu tih promjena trebaju biti učenici i njihove potrebe. To su 2003. isto je. Da, neke fraze se ponavljaju, ali se zapravo postupa suprotno. Nisu fraze, to je bit. Ne, mislim, to je, nije realizirano, jel? Dakle, fraze kao izraz. Dakle, za riječ sam javio kolega Golšte. Hvala, evo. Ja sam ipak nešto dalje od svih ovih govornika i zahvaljujem se njima od ovih momentalnih tema i problema, odnosno radova na ovom kurikulumu. Pratim to ipak sa neke distance i sve što je rečeno mogu podržati, odnosno potpisati. Goran je u jednom trenutku razjasnio priču o holokaustu. Naravno, holokaust mora biti spomenut u doličnom kontekstu i tu oko toga ne smije biti nikakve dileme. Jedan dio politike holokaust staviti iz razloga nekih međunarodnih potreba i obzira kao genocid nad Židovima, a naravno da će zanemariti činjenicu genocida nad Romima i nad Srbima u NDH i masovni zločin nad Hrvatima i drugim nacionalnostima. A to bez spominjanja holokausta, uz spominjanje holokausta, naravno, neraskidiva je veza sa svim ovim što sam rekao, s time da se, naravno, ako se to ne spomene u tom kontekstu, onda za učenike kojima, eto, mi branimo, odnosno štitimo njihov interes, čitava materija postaje nerazumljiva. Ali da se vratim na početak. Mislim da je Zrinka spomenula u jednom trenutku termin teleologičnost, dakle svrhovitost, završni, krajni cilj povijesti. Dok smo mi, moja generacija, išla u školu, onda smo dali, nama je profesorica govorila, a onda danas je socijalizam, a onda dolazi komunizam i to je kao komunizam, to kao neko društvo kojem težimo, pitanje je da li ćemo doći, ali u svakom slučaju danas je socijalizam, komunizam kao krajnji cilj povijesti. I taj komunizam ili socijalisti, i mi smo onda učili u školi neku vrstu prezentacije nekog planomjernog vjetra koji vikla nad maglovitim ljudskim prostorima i sve vodi jednoj svojoj svrsi, konačnom cilju, a to je naravno socijalizam, socijalističko društvo i u nekoj sljedećoj fazi naravno komunizam, za koji niko nije znao kako će izgledati, ali to je to. Danas zapravo, ja sam mislio da 90. i u svim tim političkim previranjima 90. sam aktivno sudjelovao misleći da idemo u društvo slobode i da se zapravo i onda uključivo i u tom kontekstu kurikulum povijesti mijenja i da imamo zapravo da ćemo dobiti nastavne planove i programe pa onda i izvedenu nastavu i svega toga po jednom drugačijem konceptu. Sada vidimo da to nije tako. Bez obzira što se sada može govoriti o ishodima i svim ovim pedagoškim standardima o kojima apsolutno treba govoriti, i za čitave te priče i za svih tih mogućih barijera se krije jedna politika, jedna politička opcija koja naravno ne može i ne želi. Ne želi i ne može zato što je u njezinoj naravi da ima šapu na tumačenjima povijesti. I tu možemo mi sada govoriti, debatirati o različitim finesama, ali u osnovi je to. Dakle, svrhovitost je, dakle, danas samostalna nacionalna država. Sve ono što ide navodno, ili tobože, ja bih rekao, tobože u prilog toj nacionalnoj državi, sve se naravno ističe, sve ono što toj nacionalnoj državi ili ideji nacionalne države tobože ne ide u prilog, to se naravno stavlja u drugi plan ili se u najboljoj odvjetničkoj maniri stavlja pod tepih, odnosno u ladicu.
Zašto kažem tobože ideji nacionalne države? Zato što se dolazi do relativizacije zločinačkog karaktera NDH, zato što se potiru domljašaj jedne, a pogotovo ove druge socijalističke Jugoslavije, o kojoj možemo misliti ovo ili ono, i ja mislim svašta, ne, i dobroga i lošega, i tako, to je stvar apsolutno nije jednostavna za eksplikaciju, ali u takvim prezentacijama prošle stvarnosti je upravo to važno, potrti memoriju na tu socijalističku Jugoslaviju i ulogu i poziciju Hrvatske u njoj. Naravno, to onda ide sa, u kontekst svega toga, ide sa NDH-zijom, i to je zapravo to. Je zapravo to. Mi danas se suočavamo sa jednim prikazom prošlosti koji želi tu memoriju izvrnuti, prikazati svijet naopako, da nam i današnja stvarnost takva kakva je, a ja bih rekao da u ovoj prostoriji niko sa njome nije zadovoljan, ili donekle, ili jako, ili donekle nezadovoljan, dakle, da se u takvim prezentacijama više ne možemo snaći. Dakle, kad mi idemo sa tolikom količinom koji se iz ovog kurikuluma, tolikom količinom poluistina, neistina, pa čak bih rekao i lažno prikazivanje prošle stvarnosti, kad idemo sa time na taj način van i prema učenicima, onda je jasno da takva jedna količina neznanja, nesnalaženja, krivih analiza koje ćemo od učenika kao rezultat dobiti, vodi nesnalaženje u današnjoj stvarnosti. To drugim rečima znači da se hrvatska javnost, Hrvati, u građanskom smislu riječi, ne samo Hrvati kao nacionalnosti, katolici, nego svi hrvatski građani, više u takvom kurikulumu koji tako prezentira prošlu stvarnost, ne mogu snalaziti kao narod među narodima, kao dio Europske unije, kao dio, ako hoćete, i svjetske zajednice naroda. Mi jednostavno postajemo nesposobni. Mi postajemo zajedno, a obrazovni sistem nam je u temelju, mi jednostavno to ne možemo izdržati ni kao država, ni kao društvo. I to je zapravo čitava priča, ako ju smijem svesti na ovu, ajmo tako reći, političko-ideološku razinu, koja je neosporno tu, bez obzira što će se neki od sudionika diskusije od toga braniti da je ovo čisto, pogotovo sa one druge strane, da je to čisto stručna i tako dalje, i tako dalje diskusija, ne bi se više vraćao na te. Ovo je u istinu, čini mi se, presudni moment. Ja moram reći da je ministrica, ako se prisjetimo, ministrica, dakle Divjak, došla sa tezom, dakle, došla je na ministarsko mjesto sa tezom da želi donijeti, dakle, krenuti u reformu školstva. Ovo je jedna od ključnih, ovo je jedan od ključnih trenutaka. Želimo li osuvremeniti, želimo li racionalno, realno gledati našu prošlu stvarnost, ili želimo podleći mitovima? Ako želimo podleći mitovima, to je to. To je ono što sad imamo. Ako se želimo racionalno baviti prošlom stvarnošću i na taj način prezentirati učenicima, onda ćemo podržati ono što smo imali prije nekoliko mjeseci, odnosno onaj prvi predlog reforme, odnosno reforme kurikuluma. Hvala. Hvala Ivo. Eto, rasprava je otvorena. Svatko se može javiti za riječ. Profesorice Čerkalo. Hvala vam lijepo. Ivin nam je diskusija zapravo vrlo uznemirila. I ako ja se ispričavam. Nisi ti odgovoren za to što ja osjećam. Ne, sad neću više spavati. Ovoga. Pa ja mislim da je važno o tome progovoriti. Ne zato što je mene uznemirilo, nego zato što bih ja voljela čuti primjere. Dakle, ti si govorio iz jednog diskursa, kako sam ja čula ono što si govorio. Dakle, općega ja bih voljela zaista čuti ima li u ovom prijedlogu kojega ja priznajem nisam stigla pročitati,
interpretacija koje su problematične. Posebna interpretacija suvremene povijesti. Suvremene od 45. na ovamo, oprostite. Odnosno od 41. na ovamo, oprostite. Dakle, to je nešto što bih voljela čuti. I druga stvar koja je meni važna jer se tim bavim, meni se čini da je u cijelom procesu reforme, ne samo nastavne povijesti, nego u cijelom procesu reforme zanemareno, zaobiđeno i nekako kao neželjeno dijete stavljeno manjinsko obrazovanje. Ja se bavim pitanjima manjina i manjinskog obrazovanja, pa mi je to jako važno, i pitanja socijalne integracije škole. Pod tim vidom, na koji način je napravljen zapravo interpretativni okvir Domovinskog rata i kako će te teme biti obrađivane u vjerojatno najvulnerabilnijem kraju naše zemlje, a to je istočna Slavonija, odnosno specifično Vukovar. Pod tim vidom, na koji su način zapravo u nastavu povijesti uključena i jesu li uključena mjesta sjećanja i dakle kako su ti toponimi, lažni toponimi zapravo uključeni u nastavu povijesti. Zahvaljujem na pitanjima. Evo, Ivo se javlja, profesor Lomšić se javlja za odgovor. Hvala Kiki na ovom. Ja, dakle, ne bavim se toliko detaljno svim ovim temama, ali kroz ovaj prijedlog, kurikulum broj 2, zapravo vi nećete iščitati direktno, ali opću orijentaciju, opću atmosferu hoćete. Zapravo sve se svodi na to da će se povijest, ako se ovaj kurikulum broj 2 usvoji, pisati po onom priglupom obrascu, odnosno paroli, svi su totalitarizmi isti. I onda ćemo imati nivelaciju, niveliranje svega toga. Ja nemam, osim ovoga da je to priglupa teza, ne bih dalje elaborirao, jer se ja s njome kao takvom neću i ne mogu baviti. Ali to vam je zapravo to. Pretpostavljam da će drugi imati više elemenata u toj za eksplikaciju, odnosno argumentaciju ovoga što sam rekao, ali bojim se da sve vodi tome što smo već do sada čuli. I ja se izbjegavam, ja ću za 10 minuta morati ići. Hvala Ivi na odgovoru, ne znam jer je profesorica čakala zadovoljna. Evo, htjela naprosto da otvorimo ove neke osjetljive stvari koje mislim da su važne za. Evo, tu nam Goran može. Mogu ja elaborirati malo još o tome, na jednoj potpuno neideološkoj temi, ako ćemo tako shvatiti, recimo o ekonomiji. Povijest 20. stoljeća, ekonomska povijest 20. stoljeća, gleda se kroz koncept nacionalne države. Znači, učenici moraju znati ili trebaju znati po tom prijedlogu samo što su u ekonomskom smislu posljedice djelovanja države. A vi i sami znate, živimo u svijetu u kojem to jednostavno više nije tako. I 19. stoljeće je bilo, pa čak i ranije razdoblje su bila specifična upravo po tome što, ne znam, istočna indijska kompanija ili neke druge slične kompanije koje nisu nacije države ili nisu države, imaju presudu ili imale su presudnu ulogu. I na taj način se zapravo taj fetišizam nacije države transferira i pronosi u naš obrazovni sustav i dalje. A što se tiče Domovinskog rata, tu postoji jedna zanimljiva razlika u gimnazijama koje su opće i gimnazije jezične, prirodoslovno, matematičke, klasične i druge koje imaju 70 sati. Ono što sam prije čitao o kreativnom ljudskom djelovanju i stvaralaštvu, to je iz ovih općih gimnazija. A uz to, znači sljedeći ishod je učenik vrednuje položaj vjerskih zajednica u pojedinom društvu u 20. stoljeću, a ishod dobar je učenik vrednuje ulogu crkve, drugi vatikanski koncil i djelovanje Ivana Pavla II. Za razliku od te opće gimnazije, u ostalim gimnazijama je potpuno drugi ishod, znači vrednuje, učenik vrednuje položaj nacionalnih vjerskih zajednica i njihova stradanja u pojedinim društvima u 20. stoljeću, a zadovoljavajući dobar ishod je ako učenik vrednuje obilježavanje Jom Hašoa, dana sjećanja na žrtve Domovinskog rata i druge blagdane ispomenane u demokratskoj Hrvatskoj. Pri čemu ja imam osobnu primjedbu na ovaj Jom Hašoa, jer to je samo jedan od takvih
spomendana koji je zapravo mnogo više vezan uz židovsku zajednicu i pogotovo uz državu Izrael, a danas je u zadnjih desetak i više godina u Europi, pa tako i u Hrvatskoj, mnogo naglašenije obilježavanje 27. siječnja, znači obljetnice oslobađanja logora u Auschwitzu. Što se tiče ovih tema iz Domovinskog rata, tu je stvar dosta detaljno propisana i ako zanemarimo ono što sam prije govorio, da se potpuno izostavlja uloga JNA, prilično je jasan rječnik. Imate, na primjer, oružana pobuna dijela Srba u Hrvatskoj i velikosrpska agresija na Republiku Hrvatsku, Domovinski rat od 1991. do 1995. Potom ključne oslobodilačke operacije Hrvatske vojske i policije, Bljesak, Oluja, potom rat u BiH, uloga Hrvatske i Hrvata u obrani BiH od velikosrpske agresije, Washingtonski, Splitski i Daytonski sporazum, ali ima i nekih drugih sličnih, ali malo drugačijih ishoda u ovom programu za gimnazije koje imaju 70 sati, znači nešto skraćeniji program. Tamo se još dodaju i primjerice borba za međunarodno priznanje Hrvatske, mirna reintegracija, proces izgradnje mira po završetku Domovinskog rata. Opet, malo mi je sporan taj proces izgradnja mira po završetku rata, jer po završetku rata mir već postoji, to bi onda trebalo malo drugčije presložiti. Hvala Goranu, evo Danijel. Samo napomena, ovo što je rekao Ivo, opći dojam tog kurikula je taj da je on, nema tu manjina, nema tu čak ono što se naglasio, znači on je vrlo tradicionalno, on traži neka gotova znanja koja se onako tuve u glavu pa se memoriraju i tomu slično. A nema onoga što me zapravo mene kao oca, osobe koja je na pragu punoljetnosti, koja već prije 3 godine, kada je imao 14 godina, se čudio kako neki gledaju na izborni proces i kako oni imaju pravo glasa, a tako se ponašaju, a on neće imati do 22. godine jer će ga tako redovna izborna procedura zadesiti. Nema ništa u tome programu da za treći razred gimnazije, kad učenici postaju punoljetni, kad stječu pravo glasa, da je u 19. stoljeću to pravo glasa postupno ostvarivano, da su se tek onda u drugoj polovici, na kraju, u 20. stoljeću izborili za široko, da su žene u tome počele sudjelovati, da nacija tada nastaje, da nastaju druge nacije, susjedi koji nisu Hrvati i tomu slično. Toga nema. Postoje neki ishodi koji su vrlo tradicionalni, koji su zapravo za naše mlade roditelje ponižavajući. Kolegica, ajmo, hoćete nam predstaviti? Ja bih se isto nadovezala na primjerom. Dakle, 8. razred osnovne škole područje politika. Razrada ishoda koja uključuje NDH i antifašizam glasi na sljedeći način. Učenik opisuje tijek Drugog svjetskog rata, savezničku koaliciju i velike bitke na području od Podunavlja do Sredozemlja s posebnim osvrtom na zbivanje u Hrvatskoj. NDH i partizanski antifašistički pokret. Nakon toga slijedi ishodi, dakle, usvojenosti na razini dobar su sljedeći. Učenik analizira političku kartu Europe i odredbe Versajske konferencije, ulazak Hrvatske u prvu Jugoslaviju, hrvatsko pitanje unutar prve Jugoslavije, uključujući i stvaranje Banovine Hrvatske. Učenik analizira utjecaj političkih promjena nastalih slomom komunističkih režima u Europi na događaje u Hrvatskoj, jačanje nacionalnih pokreta jugoslavenskim republikama, velikosrpski ekspanzionizam, uvođenje višestranačja, božićni ustav, raskid državno-pravnih odnosa sa SFRJ i borbu za međunarodno priznanje, bla bla bla. Dakle, na razini usvojenosti dobar učenik ne mora znati ništa o NDH ni o antifašističkom pokretu. To je recimo primjer koji za osmi razred argumentira ovo što kaže profesor Gosti. To je indikator kulture sjećanja koja se njeguje u nastavi povijesti. Evo, kolega Tomašegović. Jedno pitanje za panelistice nastavnice povijesti. Da li je vaš dojam, kada bi se implementirao ovaj drugi kurikulum, dorađeni, bi li se u konkretnoj nastavnoj praksi išta promijenilo s obzirom na stanje koje imamo zadnjih 10, 20, koliko već godina?
je moj dojam, koji sam stekao čitajući kurikulum, je da zapravo u bitnom smislu nikakvih promjena ne bi bilo. I iz toga mogu zaključiti jedino to da je namjera autora i svih onih koji su oko njih radili na ovom drugom dorađenom, takozvanom dorađenom kurikulu, ta da se zapravo naprosto minira ovaj kurikulum koji je trebao biti dorađen, dakle prvi kurikulum, neovisno o posljedicama koje to ima za samo obrazovanje i školstvo implementaciji. Dakle, da se minira nešto, po mojem sudu, dobro, a onda kasnije ćemo vidjeti kako i što u samoj praksi. Ovako, ja sad kad sam čitala ovo što nastavnici misle i zašto žele ići u reformu, onda je jasno da je upravo najveća kritika upućena količini sadržaja i vremenu koje je potrebno za obradu. Znači, ako imamo 28 tema i 10 izbornih, a to podijelimo sa 70 sati u nastavi, to ispada da maksimalno nekoj temi možeš posvetiti 2 sata, jer ostale sate moramo posvetiti i ponavljanju, i ispitivanju, i nakon toga nekakvoj elaboraciji tog vrednovanja, zaključivanju ocjena itd. Dakle, ja ne znam kako se neka tema može istraživački obraditi u 2 sata. Dakle, to je ono što imamo i do sada. U tom smislu onda reforma nije potrebna. Onda vratimo se na ono što imamo, radit ćemo što radimo, zatvorimo vrata, pisat ćemo što pišemo i to je to. I sa mog iz mog osobnog iskustva, mislim, javila sam se u reformu da bi nešto promijenilo. To mi je bio motiv. U šta sam ja onda ove 3,5 godine svog života dala, da bi sada se vratila u nastavu po još nečem godinu. Onda nam to ne treba. I to je onda čisti promašaj. I promašaj, ako ćemo gledati i ekonomski, i vrijeme, i sve. Eto, molim što. Da, ja se slažem sa kolegicom Lučinom, dakle to neće biti nikakvog prostora za aktivno učenje i za nekakvu istraživačku nastavu. Dapače, ja mislim da ovo veća preskriptivnost od one koje sada imamo. A htjela bih dodati još vezano za ovaj koncept interpretacije koju je profesorica postavila. Koncept interpretacija uklonjen je iz najnovijeg prijedloga. On je promijenjen, dakle izvorni koncept iz dokumenta po kojem sad rade eksperimentalni nastavnici nose naziv interpretacije i perspektive. On je sada uklonjen i promijenjen je samo u perspektive. Dakle, radna skupina nije baš smatrala da učenici mogu raditi s tim konceptom interpretacija. Tako da je to dosta... Ja bih još nešto dodala. Malo sam emotivna zato što znam učenike u razredu. Ide mi na živce što se cijelo vrijeme tu djecu tretira kao nesposobnu djecu koja ne mogu razmišljati. Znači, ako mi njima stavimo okvir u kojima oni ne trebaju razmišljati, oni neće razmišljati. Ako im damo izazove da razmišljaju, da istražuju, da analiziraju, da interpretiraju, možda će i doći do krivih nekih odgovora, ali to je put koji oni moraju proći da dođu sami do nekog odgovora, to je ono pecanje knjiga, jel? Mislim, na ovaj način to je nemoguće. I to je samo, eto, tamo u tom dokumentu ima toliko nekakvih rečenica koje super zvuče, ali poglavlje A, poglavlje B, C, to nema veze jedno s drugim. Nešto je napisano, kasnije se ne spominje. Naprimjer, izvori, koncept izvora koji oni tamo jedni navode, on se spominje možda još 2 puta. Znači, ispada da je kroz cijelo školovanje, a djeca uopće ne moraju raditi na izvorima. A mislim, šta je povijest nego rad na izvorima? Ako želimo samo predavati i sipati im u glavu gotovo znanje, onda je to to. Onda nam to ne treba. Ja sam se bila javila već nekoliko puta, diskusija je u međuvremenu otišla u nekom drugom smjeru, ali ja sam se zapravo htjela nadovezati na ovo što je govorila Dinka i što je govorio profesor Goldstein. Naime, na ovaj jedan pristup pisanju
pa koji sadrži, kojem je značajna dimenzija, ova teleološka dimenzija, kojem cijela povijest de facto vodi ka stvaranju države. Država jeste ono što je sit, što je na vrhu. I problem sa našim politikumom, ali i sa učenicima do sada je zato ta dominacija političke povijesti na račun svih ovih drugih povijesti. Međutim, kad je riječ o ovoj cilju povijesti, države kao cilju povijesti, tu zapravo, po mom sudu, je izuzetno važno pri izradi kurikuluma obratiti pažnju na to o kakvoj državi je riječ. Problem je ovdje što je riječ o državi koja se zasniva na etničkom nacionalizmu. I ako mi imamo takav koncept, onda zaista imamo problem tretiranja nacionalnih manjina i u kurikulumu i u udžbenicima, a sada ne kažem koje su to onda konsekvence za život učenika. Da li ćemo onda zaista gledati kao na igru kada se učenici, kada im se stavljaju oni ti žigovi sa sobom? Evo, ja bi se uključio u raspravu kao arheolog. Dakle, ja sam pročitao i prvi i drugi kurikulum, ne vidim neku veliku razliku. Ovdje se govori o reformi nastave povijesti, ja bih bio više sretan da je reformacija nastave povijesti. Jer i prvi i drugi kurikulum je zapravo nastavak koncepta povijesti 19. stoljeća. I mislim da je strašno zastavljeno. To se ide nekim kronološkim redom. Meni kao arheologu je to vrlo simpatično. Ali mi nije simpatično da djeca u petom razredu moraju učiti one najstarije i najteža razdoblja povijesti, to je prethistorija, gdje se, kao što je rekao kolega Budak, najviše govori o tehnologiji, o civilizacijskom razvoju, koji je u principu vrlo težak i često vrlo dosadan za djecu. Pa ga kasnije u principu vrlo često i odvrati od studiranja povijesti ili bavljenje povijesti, jer su to teške teme. Ja bih bio zadovoljni da se je sve okrenulo. Jer kao što je rekla kolegica, mi podcjenjujemo tu djecu i djeca znaju razmišljati. Znači, djete u petom razredu možda bi mogla krenuti s nekim drugim konceptom. Možda govoriti o nekim suvremenijim temama. Možda govoriti o nekakvim potpuno temama koje su primjerenije njihovoj dobi. A s druge strane, u principu govoriti općenito o nekim povijesnim temama, da se on zaljubi u tu povijest. Dakle, kao arheologu koji se bavi srednjim vijekom, ali i novim vijekom, pa i ekshumacijama sve do 20. stoljeća, danas je arheologija otišla puno dalje nego što je to nekada bilo, mi se bavimo svime svačimo, pa čak i u kolokvijalno zato što se povjesničari povlače ili povjesničari umjetnosti iz pojedinih područja. Bavimo se svime. I smatramo u principu da je ovo, dakle, taj jedan koncept, kronološki. Mislim, mogli ste onda to podijeliti na Trpimirovića, Ređuvince, Habsburgovce i ne znam, ovoga, 20. stoljeća, pa onda bi to zapravo bila koncepcija, kao što je kolega Streha počeo, Račkoga iz 19. stoljeća. To je nezanimljiva povijest. I mislim da su sve ove rasprave koje se vode oko toga da li će biti uključena jedna ili druga stvar, zapravo suvišna. Evo, ja ne znam sad više, ja sam to pročitao pa se ispričavam jer nisam baš ušao u dubinu pojedinih stvari, ali evo, da se bavim tim Germanima i Slavenima. Ne znam, tamo kaže Slaveni i kristijanizacija, to je sad jedino što je važno ovoga iz taj povijesti. Govori se o nekoj mediteranocentričnoj Europi. Pa nemamo veze s tim Mediteranom. Tamo negdje gore, onim sjeveroistočnim dijelovima Europe gdje smo trebili buhe u onoj planoći, tu smo došli. Nikakav spomena toga, a onda se tu se svaki zarez u 20. stoljeću gleda. Svaki zarez, jel ovo, jel zarez prije ili poslije riječ. To je potpuno budalaština. Onda se tamo još neko, ne znam, mislim da je u ovome prijebranoma povijesti došlo kao piše, ne znam se, kucu Slaveni išli, nije znano, ne znam, do kućila kucu išli. Pa nije do kućila, a šta je do kućila? To me baš jako i povrijedilo, tako ne znam ko je to stavio, ali me jako me uvrijedio s tom ovoga primjerom. Pa šta smo riješili mi iz te povijesti? Šta mi znamo da imamo o povijesti? Imamo koliko ljudi, toliko interpretacija.
Pa mi se ne možemo odgovoriti po povijesti 7., 8., 9. stoljeća i vodi se velike rasprave. A mi hoćete da se dogovorimo o povijesti 20. stoljeća i da nađemo jedna misao. Djecu treba toga odteretiti. Imali smo povijest, ja sam učio povijest 80. godina gdje sam sve nekakve vurove, zurove, ne znam šta trebao znati, nekakve budalaštine iz 20. stoljeća, koje mi ništa nisu bile potrebne. To je nekakav građanski odbor, trebao biti odbor. Jedno sam čekao da se to sruši, taj sustav. Znači, u principu, mislim, a da ne govorim o nekim primjerama gdje se, ne znam ko je stavio, mislim, kolega Vajda Olović, da trebamo sve narode tamo spomenuti, Apode, Liburne, nisi ti, hvala Bogu. Ne, to su oni stavili. Aha, stavili. A onda u principu ne se ne spominju Avari. 3 stoljeća su vladali ovim područjem. Ružna povijest, jel da? Ružna povijest, ne želimo se sjetiti. Dakle, koncepcija je potpuno loša, i jedna i druga. I mislim da se ovo zapravo dijalovi razgovori. Evo, već malo grubo na kraju, smatram da to nije dobro postavljeno od samog početka. Trebalo je više biti riječi upravo o onome što je govorila gospođa kolegica Zrinka Blažević, više tehnologije, više stvaranja, više toga kako ova Hrvatska danas izgleda, ko je uredio, je li Rudolf II ili neko je napravio melioracijske radove, zašto je grad Zagreb izgleda ovako, zašto je tu, zašto nije negdje drugdje, ko je napravio tehnološki probitak. Hrvatska povijest je dio svjetske povijesti. I opće dijeljenje na 50% jednog ili drugoga u arheologiji ne postoji. Mi kad govorimo o predmetu, govorimo o općem razvoju. Zato je to najviše značajno u 5. razredu. A ne govorimo o tome da je to hrvatski kamen ili je to europski kamen. Ne postoji takav kamen. Postoji jedinstvena povijest i Hrvatska u toj jedinstvenoj povijesti. Evo, ja bih se vidio. Mama, evo, jedan drugi arheolog, nešto poručiti i povijesničar, ali i arheolog. Ovako, ja se uglavnom najvećem dijelu slažem upravo sa kolegom Filipcem. I upravo ovo što sam ja htio malo prije uzeti riječ, ali sam ipak da kažu i drugi dao vremena. Ja isto mislim da su i jedan i drugi silabus dio jedne nezavrne i nesretne priče, loše postavljene, uvažavam trudi jednih i drugih i tu se ne stavljam ni na stranu, za razliku od nekih, ne stavljam se ni na jednu stranu ni na drugu. U tom smislu i podržavam zapravo napore ljudi, uvažavajući i pravo na razlike i na različite mišljenje. A ono što me kolega Krešo, kolega Filipec, ispričavam se, potakao, zaista ima pravo tijekom reforme studija povijesti. Frustriran mojim dragim studentima koji su dolazili, koji se susretnu sa svijetom stare povijesti i upravo ovo čemu pričamo, tehnologije, pa to je zaista bum tehnologije od početka, recimo i ono što bi Čajl rekao, neolitička revolucija ili neki drugi pojmovi ili brončano doba, pa ne znam, metalurgija i ne znam šta, a nije tehnologija sad, tu čovjek je tu u središtu u stvari, trebao bi biti u središtu stvari. Zato sam potaknut ne primjerima nekih drugih sveučilišta koje su kasnije uveli taj princip, možda iz nekih drugih razloga. Rekao sam, dajte da prvu godinu studija krenemo sa možda modernom poviješću, a da krenemo dalje na staru. Ne mislim sad razglabati to. Upravo potaknut nerazumijevanju i složenošću. Ne kažem da je stara povijest puno složenija, ali složenija. Upravo zbog multidisciplinarnosti i svega drugoga, različitih drugih elemenata. Ne mislim da je moderna povijest tek tako, ali bliža je na neki način, učenicima. Ono što sam rekao, tu je ono s čime se u posljednje vrijeme dosta susrećem, ne mogu reći bavim, ja nisam stručnjak zato, to je interpretacija znanstvenog istraživanja, ne u smislu naše povijesne interpretacije, znači interpretacije kao dijela našeg nekakvog historiografskog postupka, nego interpretacije, to jest prenošenja našeg znanstvenog istraživanja, koje se mijenja, dakle, i dobivamo nove informacije, određenim ciljanim grupama. I to je, znači, i đacima, ali i zainteresiranoj javnosti, ljudima koji su ovako ili onako zainteresirani za tu povijest. I taj proces interpretacije je meni vrlo, vrlo važan i složen. I evo, kažem, zato
Zato i mislim da treba ovako da treba slobodnije razgovarati, mislim, i iznositi vlastite stavove, vlastita mišljenja. I kažem, naravno da sam bio jedini ko ostali kolege i nisu prepoznali, ne smatram to, nisam frustriran tom činjenicom. To što sam pokušavao da ono nekako đaci kreću od, to jest moji studenti da krenu od, da primjerice na trećoj godini preddiplomskog studija, da stara povijest bude na trećoj, a ne na prvoj. Ali kažem, evo, to su upravo zbog problema u objašnjavanju, jer oni su došli sa znanjima iz srednje škole i osnovne škole. I naravno, ali suočen sa realnošću radimo, mislim, postepeno, ali kažem, to je veliki problem. Pa. Mirjana. Super. Ja sam bivša profesorica povijesti. Meni je tako drago da ste vi, znači vas kolega Filipec, rekli nešto što ja cijelo vrijeme mislim. Naša pokojna profesorica Nada Klajić je znala reći da vučemo stvari od Adama pa do traktora. A ja mislim da se treba obrnuti, da treba od traktora prema Adamu. I mislim da ti sadržaji trebaju biti... Prema Adamu. Tako je, trebaju biti primjereni uzrastu. Peti razred osnovne škole, ja sam bila jako loša profesorica, jer sam ja mislila da ta djeca mogu meni definirati šta je feminizam, šta je ovo, šta je ono, šta je levo, šta je desno. Ako krenemo od onoga što je danas, onda približimo njihovim kognitivnim mogućnostima, njihov život, šta njih zanima u petom razredu. Ajmo im govoriti o povijesti vrtića, završili su vrtić, ajmo govoriti o povijesti škole, ajmo govoriti o prehrani, ajmo govoriti stvari koje su bliske njihovom uzrastu, nikakva politika, nikakvi staleži, nikakvi građanski ratovi. I to bi onda trebalo, kako se njihov uzrast, kako postaju stariji, tako ubacivati te teme nacionalizma, države, staleža, ustava, monarhije, ovoga i onoga. Ali uvijek poći od onoga što je danas. Recimo, države koje se danas smatraju vodećima, jel? Pa koje su države kroz povijest bile vodeće? I kako su se one odnosile prema onima koji su bili na periferiji? Kako su one imale ekspanzije i ovo? Mislim, ne kronološki, konceptualno odrediti bitne teme koje, ali krenuti od danas pa unatrag i vidjeti kako je ovo što imamo danas, kako se razvijalo kroz povijest. Eto, to je meni tako drago da sam to mogla izreći. Kako smo došli tu gdje jeste. Tako je, jest, tako je. Ne već se javlje. Dakle, ta ideja da se ide od današnjega prema prošlom je već jako stara, to je još Igor Karaman zagovarao. I mi kad smo počeli raditi na kurikulumu smo također o tome razmišljali. Ali, mislim, postoji jedan jednostavan razlog. Vi morate stvari objašnjavati uzročno posljedičnim vezama. Da biste mogli objasniti uzroke, morate reći ono što je bilo prije. Dakle, morate početi od početka, a nikako ne možete početi od kraja. Jer ako krenete od kraja, ne možete govoriti o uzrocima, možete govoriti eventualno o posljedicama. Tako da, nažalost, sve to što se čini zdravorazumskim da krenemo od onoga što je bliže, to je neodrživo, pada u vodu. A nisam osim toga siguran uopće da je stvarno učenicima lakše shvatiti 20. stoljeće u svojoj kompleksnosti nego nekakve, sad ću reći, povijesne priče o Antici, o grčkim bogovima, o Sumeru i Akadu.
Ja mislim da je to puno jednostavnije objasniti u petom razredu i s tim započeti. Ali razmišljali smo i o ovome drugom pristupu. Ja sam roditelj djeteta koji ide u 8. razred osnovne škole i ovo traktora prema Adamu i od Adama prema traktoru. Ja bih govorio, tu ima nekoliko profesora povijesti. Što oni osobno kažu, recimo vi ili možda Igor, u tri rečenice, da li biste bili spremni i sposobni organizirati nastavu povijesti u 5. razredu da krenete od traktora prema Adamu? Ovako, pazite, sve je moguće, ali je pitanje kvalitete. Da bi se moglo objašnjavati od traktora do Adama, to vam je revolucija. A jel mi živimo u zemlji koja bi to mogla tolerirati? Nas su i sada prozivali za mnoge stvari. Ovo što ste vi rekli, traže se zarezi. Nisam osjetoljubiva, ali kad krenemo u sve rasprave koje su vođene u našem kurikulumu, to je doista bilo za svaki zarez. Jučer je rečeno da se njih proziva za holokaust i kako je to strašno, kako se to može implicirati. Pazite, nas je prozivalo za Domovinski rat. Po svim portalima su bili užasni natpisi, naslovi gdje se lijepo reklo da učenici po novom kurikulumu neće učiti o Domovinskom ratu i neće učiti o Vukovaru i Škabrnji. Mislim, o kako je onda traktoru i Adamu mi govorimo? Evo, to je razlog moj zašto mislim da ovaj, ne znam da meni nije simpatično, meni to super simpatično. Ja mislim da bi stvarno 5. razred bio izvoljen za takve nekakve lijepe priče, gdje bi učenici zavodili povijest. Međutim, kad bi mi to stvarno išli raditi, ja mislim da nekakvi portali, ja mislim da bi mi završili ja se nisam uopće htjela javljati jer eto ovo sve nekako pratim iz distance, ali su stvari važne. Mislim, ovo je sad jako zgodno zvuči da mi to preokrenemo. Ja načelno nemam ništa protiv, ali znate, to je zapravo obrnuta teleologija jer mi polazimo onda od suvremenosti i sad to tražimo u prošlosti. A mislim, ja se bavim 19. stoljećem i čini mi se da je jedna od velikih teškoća koju ne može ni najobjektivniji povjesničar izbjeći, a to je da mi stalno zapravo kontaminiramo prošlu stvarnost vlastitom suvremenošću. I ovo, ako mi sad polazimo od suvremenosti pa onda to tražimo, zapravo mi onda namećemo možda neke koncepte, stvari prošloj stvarnosti koje tada nisu postojale i na neki način njima oduzimamo njihovu autonomiju koju onako zapravo kršimo jer niko od nas ne može se izolirati iz vlastitog, ne jednog konteksta, nego različitih konteksta, privatnih, nacionalnih, da dalje ne nabrajam, kolegica Blažić bi sigurno znala što 20 termina dobiti. Tako da je meni važnije ovo što govore kolegice i kolege iz prakse, da je važnije cijeniti učenika, njegove sposobnosti, pustiti nastavnicima da rade. Ja mislim da se sasvim sigurno i teška razdoblja u 5. i 6. razredu mogu dobro napraviti ako se učenike otereti, ako im se pristupi na kreativan način. Evo, samo ako na ovome tragu što su kolege rekli, dakle, postoji rješenje. To rješenje je otkriveno još 50. i 60. godina i to zahvaljujući francuskoj školi analista. Dakle, analisti su zaključili da je historijska znanost prezentistička. Dakle, mi povjesničari postavljamo pitanja, dakle, prošlosti iz naše sadašnje perspektive, jer ko tu znanost uopće čini funkcionalno. Dakle, ona nije antikvarska, nas ne zanima prošlost per se, nego nas zanima u svakome povijesnome trenutku iz perspektive naših suvremenih potreba. I to rješava ovaj problem. Nije bitno hoćemo li ići od Adama do traktora ili od traktora do Adama. Kako god da krenemo,
postavljamo istraživačko pitanje bilo kojem segmentu povijesne stvarnosti koje je nama relevantno iz današnje perspektive. Da li je riječ o staroj povijesti, srednjem vijeku, dakle, samo je bitno postaviti istraživačko pitanje iz suvremene perspektive, odnosno iz perspektive djece u različitim, naravno, djece različitih dobnih skupina. Prema tome ne moramo otkrivati toplu vodu. Dakle, više je riječ o metodici nastave povijesti koja se zasniva na već poznatim dosezima i dometima historijske znanosti, na što se stalno pozivamo, nego li, dakle, o nekakvim revolucijama, evolucijama ili obrnutim da, evo, ja bih htjela samo dodati za ovu staru povijest odgovor da zapravo stara povijest uopće naravno nije jednostavna povijest i da to postavljanje istraživačkog pitanja može itekako utjecati na to da povijest postane predmet koju učenika izaziva znatiželju. Evo, ja ću dati jedan primjer, jednu simulaciju kako bi to trebalo izgledati prema nekakvom novom kurikularnom pristupu, što pretpostavka je naravno veći broj sati. Dakle, svi se sjećamo da smo radili temu Aleksandra Velikog i njegovih osvajanja. Dakle, jedan onako malo tradicionalni, zastarjeli pristup bio bi da nastavnik uđe u razred i napiše na ploču temu danas ćemo se baviti Aleksandrom Velikim i njegovim osvajanjima. Točka i onda krene priča i učenici gledaju PowerPoint prezentaciju, prate osvajanje Aleksandra na karti i to je to. Jel? Nakon toga ide helenizam i posljedice helenizma. Ali ako nastavu otvorimo zapravo sa istraživačkim pitanjima, onda bi to moglo glasiti ovako. Danas ćemo odgovoriti na pitanje je li Aleksandar uistinu bio veliki? Što znači biti velik u povijesti? Komu je dao taj naziv i je li on bio velik za sve narode? Mislim da razumijete taj odmak. Dakle, automatski se otvaraju te nekakve anteme, što ćemo danas raditi na nastavi. Mi se čini koliko bude to baš bez veze. Šta mi se veze nije? Mi zanima u principu širenje tehnologije prema Perziji i ostalim stvarima da se upravo ono što sam ja rekao, da se bavimo probitkom ovoga društva. Znači, što je to dovelo zapravo za razvoj naše civilizacije? Ali imamo veliki, mali ili pipi veliki ili pipi mali. Morate razmišljati o tome da ti povorimo lici koji imaju 15 godina i da njima, dakle, interesa povijest treba potaknuti, nastavnik im treba interesa povijest potaknuti. Dakle, ako odgovaramo na takva pitanja, što, na primjeru Aleksandra Velikog i što znači biti velik u povijesti, je li on bio velik za sve narode, mi tu puno kompleksnih stvari utičemo. Između ostalog i taj vrlo važan koncept, to je koncept interpretacije. Ne mora to biti uvijek na primjeru Domovinskog rata. Ali ako to bude radio sustavno 4 godine, onda će mu se itekako razvijati na kritičko mišljenje. Meni je drag, ja nešto kratko isto reći, ja sam zapazio, i to mi je jako drago, ovoga, jako puno puta je spomenuta riječ interpretacija. Interpretacija je nešto od čega historiografija živi. To je njezino gorivo. I ako ukinemo interpretaciju, onda dobivamo jednu okamenjenu sliku povijesti, dakle, jednu ikonu pred kojom ćemo se klanjati ili ćemo poljubljivati, ovisi o rekursu. Dakle, ovoga, upravo je važno insistirati na interpretaciji i stoga, naravno, sposobnost interpretacije se razvija, to nije nešto što ovoga, jel, mislim, jedan put se može naučiti, to se uči kontinuirano od djece, petog, mislim, dakle, on tumači nešto, djete, 3-4 godine, jel, interpretira na određeni način svijet oko sebe, pa onda do interpretacije na studiju. Zato imamo danas problem sa studentima, ovoga, koji nam dolaze, i evo, mi koji smo već duže ovdje, neprekidno se međusobno žalimo u doba ispitnih rokova, da zapravo student ne zna prepoznati u tekstu šta je interpretacija, a šta je sadržaj koji zapravo... Šta je mišljenje, a šta je činjenica?
šta, recimo šta ga eto tako ilustrira i tako dalje. Dakle, ovoga, i to naravno onda ne može biti reproducirati. Prema tome, evo, moj doprinos diskusiji, s tim završavam. Ja bih samo htjela isto reći, evo, vama, kolega, po kurikulumu koje smo mi pisali, mi smo insistirali na tome da dijete krene istraživati svijet od sebe, od onoga što mu je blisko, i to se onda uklapa, znači, od onog lokalnoga, zavičajnog, znači, u nacionalno i svijetu. I priručnik koji smo pisali, ali koji ne znamo će li ugledati svjetlo dana, je pun primjera upravo istraživanja lokalne povijesti, arheologije, odlazaka na arheološke sajtove ili muzeje. Jako puno važnosti smo dali upravo toj povijesnoj, arheološkoj povijesnoj baštini. Baš ima jako puno ponavljanja. To je to za ovo razumijevanje svijeta. Dakle, zapravo sve ide ka tome spomenuti svi koncepti interpretacije rada povijesnim izvorima. Dakle, što bismo mi kao znanstvenici trebali zapravo sugerirati kolegama metodičarima da naprave? Dakle, oni moraju u praksi provesti ono što, dakle, mi uzimamo kao premisu naše znanstvene djelatnosti. Dakle, to nije samo stvar povijesti kao humanističke znanosti, nego svih društveno-humanističkih znanosti od 960. godina na ovamo, a to je konstruktivizam. Dakle, povijesna priča ili autentična povijesna istina jest zapravo jedna jedina monoperspektivna interpretacija koja se pretvara u, dakle, povijesnu činjenicu i povijesno normativno znanje. Dakle, mi danas moramo reći da je historijska znanost, kao i sve ostalo društveno-humanističke znanosti, konstruktivistična, da ona sama proizvodi predmet svoga istraživanja, istraživačko pitanje i pluralnost interpretacija, da među tim interpretacijama, dakle, to je ideja više perspektivnosti, postoje sukobi, da su te interpretacije oblikovane na temelju ne samo znanstvenih, nego i raznih drugih argumenata i svjetonazora do, dakle, konkretnih povijesnih okolnosti u kojima neka interpretacija nastane, do stanja u znanstvenim paradigmama i sl. Dakle, to su vrlo komplicirane stvari koje učenici ne trebaju znati, ali im se na ovakav način, jel, treba razviti svijest da je ono što će dobiti ili u udžbenicima ili, dakle, u drugim tipovima nastavnih sadržaja jedna od mogućih interpretacija, da je tu interpretaciju neko konstruirao, kao što se i oni uče da tu interpretaciju na razinama koje mogu konstruiraju, i zapravo to je ideja kreativnog i kritičkog mišljenja, jer ka tome trebaju voditi sve humanističke znanosti, uključujući i historijske. Dobro, da li ima pitanja? Znači, sam u dužnosti na filozofskom fakultetu povećavati broj pet sati poduke budućih nastavnika u smislu pedagogije, načina izlaganja, interpretacije, sva ona strast koja je zapravo potrebna probuditi u budućem nastavniku. Pa, evo, mi upravo radimo nove programe, oni za jedno 2-3 godine trebali ugledati, mislim, početi se po njima raditi, i upravo nam je intencija da ojačamo, nastavnički smjer. Dakle, studij povijesti koji je usmjeren prema osnovnim i srednjim školama. Naravno, tu nailazimo na velike poteškoće. Mi imamo katedru za metodiku nastave povijesti, ali na toj katedri godinama je radila kolegica koja nikako ne može dobiti docenturu, i sad smo dobili pojačanje, jedna mlađa kolegica je joj došla u pomoć, mislim na Snježanu Koren, jel, dakle, da bi proveli takvu reformu, mi moramo imati zapravo taj prateći
ojačati upravo tu katedru za metodiku nastave povijesti i razviti kod ljudi one vještine, pa i kod nas sami, kao sveučilišnih nastavnika. Znate, mi baš ne znamo predavati. Možda na adekvatan način, jer to mi smo, eto, učili, jel? I nama bi to falilo, jer neke stvari radimo spontano, naprosto ste talentirani, pa onda vam to nekako padne na pamet, ali zapravo mi nismo dobili isto adekvatno obrazovanje. Ali na tome u novom programu radimo. Zvuči ličano. Barem na početku. S ovim bih ja zaključio ovaj okrugli stol. Drago mi je da ste aktivno sudjelovali. Nadam se da je ovo jedan mali prilog u poboljšanju situacije u vezi svih komplikacija u vezi sa kurikulum nastave povijesti. Još jednom hvala.